Dobar večer i dobrodošli na Prirodu u živo, ciklus znanstveno-popularizacijskih predavanja koje organizira Hrvatsko prirodoslovno društvo i časopis Priroda. Današnji predavač je profesor dr. Đuro Huber s Veterinarskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Svoj rad na Zavodu za biologiju Veterinarskog fakulteta započeo odmah nakon diplomiranja na istom fakultetu, gdje je kasnije doktorirao i stekao trajno zvanje redovitog profesora. Kao Fulbrightov stipendist bavio se patologijom divljih životinja na Colorado State University, sudjeluje u cjelokupnoj nastavi biologije na Veterinarskom fakultetu, više od 3 desetljeća vodi istraživanja populacije triju velikih zvijeri, hrvatskih, medvjeda, vuka i risa. U Hrvatskoj vodio brojne međunarodne projekte, objavio veliki broj znanstvenih radova, stručnih, znanstveno-popularizacijskih, član je brojnih domaćih i međunarodnih profesionalnih organizacija. Evo, profesore Huber, izvolite. Hvala. Pozdravljam vas i cijenim što ste u ljetno vrijeme našli volje i interesa za ovu temu. Nazvali smo medvjedi i ljudi, ona poruka koju želim prenijeti odmah već u startu je da zapravo ti medvjedi u Hrvatskoj sa ljudima vrlo dobro idu zajedno. Imamo, kako god se sluša o medvjedima, jer kad u medijima čitate, obično je nešto loše, senzacionalno dođe van, ali kad se sve skupa pregleda, nevjerojatno je kako to dobro funkcionira sa puno medvjeda, pogotovo ako uspoređujemo sa europskim situacijama. U to bi to stavio u kontekstu ove činjenice, smo mi član EU, to svi znamo, godinu dana, a s tim u skladu smo mi potpisali Habitat direktivu koja je uključio i proglašenje takozvanih Natura 2000 područja, zaštićeni područje. I zapravo je to što imamo medvjeda bitno povećalo površinu područja koja Hrvatska zaštitila. Ja sam zbog toga veseo, naravno, neki ljudi se pribrojavaju da će im to nešto ograničiti u njihovom življenju, ali ja se živo nadam, ideja koju sad želim prenijeti, makar se ovdje mi svi koji živimo u Zagrebu dijelimo staniće sa medvjedima, ali oni koji žive tam gdje žive medvjed, imaju ipak i koristi od toga, i medvjeda i vuka i risa, pa onda želim te stvari naglasiti da se vidi kako ta koegzistencija može biti na obostranu dobrobit. Da imamo te zvijeri, ali da ljudima to uz probleme koje nesumnjivo dolaze i nosi nema kove prednosti. E, onda smo zaštitili, eto, puno cijeli Gorski kotar dogadio Velebita, u naturu zbog medvjeda, nemamo medvjeda, ne bi i toga bilo, i zahvaljujući medvjedu, a i vuku smo još i neke druge stvari, poslugi u Hrvatsku koje vjerojatno ne bi, tako da je sve to dosta dobro. Inače, osobno ja sam, koji je dr. Rupić rekao, se bavim istraživanjima u prvom redu, ali nakon kojih 20 godina istraživanja smo počeli primjenjivati te podatke iz istraživanja do kojih smo došli do rezultata u zaštiti i u gospodarenju tim životinjama. I danas bilja možemo reći da više ne gospodarimo na slijepo. Znamo šta se može, šta se ne može, šta se smije, i dobro se treba slijediti, to je ono što vam sve želim prikazati. I danas je to dosta vremena, ja trošim u raznim povjerenstvima, dogovaranjima, odlučivanjima, što baš više nije istraživanje, ali to ne znam koliko je zanimljivo raditi, ali vjerno je važno. Tako samo toliko u vezi naslova. Kad se gleda Europa, 500 miliona ljudi, jo? Nevjerojatno je da nekako, recimo, američke pojmove, da toliko veliki zvijeri živi, zapravo da ih ima više danas nego bilo prije 20 ili 30 godina. Do negde 70-ih, 80-ih godina, prošlo tisućljeća, je broj padao, a sad se pomalo okreće. Ipak mijenja i percepcija ljudske glave, a i propisi su tu koje se ipak počinje slijediti. No ipak kada u toj gusto naseljenoj Europi tražimo gdje bi mogli naći te životinje koje su tako zahtjevne prema staništu, to su tamo gdje ima najviše šuma ili stanište koje je neprekinuto. Tako da je to, eto, tu gdje smo mi Dinaridi od Slovenije preko Hrvatske i Bosne i dalje na jug, sve do Grčke, to su tu Pindus planine i tu živi ta populacija koju mi zovemo Dinarsko-Pindurska. Druga velika i još veća populacija u Karpatima, koji je najveći dio u Rumunjskoj, pa Ukrajina, onda ide u Poljsko-Slovačku granicu, zatim ima nešto ova stara planina u Bugarskoj, sljedeći važan lanac u Pirineji, gdje gotovo ništa nema, Alpe isto tako, nema vremena o svakom pričati posebno, i planine duž Apeninskog poluotoka.
nešto drugačija ili povoljnija situacija ovdje u Skandinaviji, na krajnjem sjeveru ili Fenoskandiju, znači uvidimo Finsku, pa onda i evropski dio Rusije, gdje ima više tih šumskih područja, ali je tu i druga klima, druga tip stanište, pa je tih životinja puno manje može biti. Ali eto, možemo biti ponosni, tim polazim, da u Hrvatsku imamo važan dio dinarskih planina koje su, osim baš ljepote i estetike, ekološki vrlo važne i super stanište, rekao bi se raj za medvjede i slične. Evo, kad gledamo istu tu kartu, gdje su populacije medvjeda. Eto, ovdje ta je dinarska pindovska, ovdje je ova balkanska, ovdje je karpatska, ovdje je alpska, ali ima vrlo malo medvjeda, pa nešto malo u Pirinejima, ovdje su Kantabrija, planine, tu ima stotinjak medvjeda, pa ovdje u Apeninima, oko Abruca, 40-50, i onda je veća populacija na sjeveru. Ova, naša populacija, mi imamo dio, dakle, nemamo cijelu, jel? Ide od Slovenije, preko Hrvatske, Bosne, Srbija, Crna Gora, Kosovo, Albanija, Macedonija, do Grčke. Ovdje je malo upitno i nesigurno veza staništa, malo medvjeda ima u Crnoj Gori, Kosovo, i tu se dosta sad baš trudimo i neke sastanke održavamo kako bismo tu osigurili da nacionalni parkovi koji ovdje postoje da budu bolje gospodareni, da se ne rade neke još brane hidrocentrale, autoceste ili ako se rade da se napravi na način da ne budu prekinuti. A ovaj dio, Hrvatska sa Slovenijom i sa Bosnom i Hercegovinom, to je perfektno, to nema nikakvih problema za životinje da prelaze. Jedino je problem što u Bosni i Hercegovini je gospodaranje još uvijek totalno kaotično, kao što je ta cijela zemlja kaotična i teško je sa nekim pravim razgovarati. Evo, to da malo broje, kako Slovenija govori oko 440 medvjeda, imaju dosta jasne planove upravljanja, nešto surađujete od naših, ali surađujemo potom s istraživačima, s političarima je teže. U Hrvatskoj govorimo o 1000 medvjeda, gdje imamo sve ove planove i načine gospodarenja dobro riješeno i populacija smatra da uvijek raste. U Bosni je vrlo upitno, ne znamo, govori se o 550 medvjeda, nekad je bilo samo tamo, najmanje 1000 ili 1500, sad je manje. Za Srbiju se govori oko 60, za Crnu Goru 270, Albaniju ko zna 190 je broj, bojim se iz prsta i sisan, Makedonija 180, Grčka 300, oni ajde nešto rade i istražuju, tako taj broj nešto znači. Dakle, imamo sliku. Dakle, govorit ćemo dalje o ovom segmentu, ali budući da mi to dijelimo, želja nam je, cilj, to ću stalno naglašavati, da se gospodari prekogranično, jer te životinje prelaze granice. A on slično je sa vukom, čisto usput, samo tema je medvjeda, ali samo ću malo pominjati vuka i risa. Vidite, populacije su isto tako proširene, s time da i vuke u Hrvatskoj jače proširene nego medvjed, cijela Dalmatinska Zagora, praktično cijela Bosna i Hercegovina, veće teritorije pokriva. A ris, sve to je drugačija situacija, ris koji ima u Sloveniji i Hrvatskoj Bosni, ovdje je prekid, to je ris koji je vraćen, bio istrebljen 1903. godine, onda je bilo vraćano 1973. prije 41. godine, 6 risova iz Slovačke, oni su u Sloveniju, odnosno kod Čevlje su pušteni, su se namnožili, proširili po Hrvatskoj, ušli donekli u Bosnu i Hercegovini i danas ih ima vrlo malo, eto nakon 40 godina, oni su svi jako ustrojstvo i mi sad baš pokušavamo naći jedan novi projekt koji bi dopustio da se u Hrvatsku nese barem 4 još risa, u Sloveniji možda 6, i da bi još eventualno i u Austriji još jedno 4, pa da se spoje sa risovim Alpama, to nam je neka želja. A ovdje risovi koji su nekad živjeli i ovdje, koji su ljudi stevili, još preživljavaju u dijelu Makedonije, možda Kosova i dijelu Albanije, pa sam neki dan čuo potredu, one fotozamke su snimili čak 2, a možda i 3 različite risa u Albaniji, za nas krasna divna vijest. A to je populacija koja je totalno izolirana i ti risovi su nekad i ovdje živjeli. To su iste jednake životinje, samo i druga populacija. Dakle, nećemo sad u risu više, ni ovako vuku, idemo se vratiti na medvjeda. Ta područja, ovako, u našem nazivlju su Gorski kotar, Lika, gdje imamo medvjeda. O što se Dalmacije tiče, samo je malo ovaj dio Dinarida, granica sa Bosnom i Hercegovinom, ali doći ćemo. Ali divno je to da Hrvatska sa svojih 56.000 i nešto kopnene površine je 24.500 ili 43.500 po čumom. Malo je zemalja u Europi, pogotovo u južnijem dijelu, koji ima tolakav postotak pošumljenosti. I opet, danas ako tražite medvjede, tražimo i tamo gdje je šuma, ali nije to da medvjed treba šumu da bi živio. Nekad su medvjedi živjeli u ravnicama, u stepi ili u američkim predijama, ali tu više ne mogu živjeti jer su to ljudi okupirali ili potisnuli. I zato mi danas tražimo u šumi, jer tamo je čupak relativno najmanje čovjek prisutan, najmanje stanište, uništeno, najmanje ometanja i tako.
No, eto, veliki dio staništa je uništen za medvjede, upropašten, rekli bi, ali... Znate, bi medvjede to mogao živjeti, bi mu dopustili da ulazi u dućane, da se hrani, ali to, eto, mi ne bi to vjerovali, tako da ne bi ni to, što se tiče prehrambenih potreba, bilo nemoguće, ali, eto, u Hrvatskoj govorimo, imamo mi još ovakvih potrebnih vrsta koje volim uvijek istaknuti, makar se tim ne bavimo danas, jel? Sredozemna medvjedica koja je to danas znamo dokazano najmanje jedna jednaka, vrlo vjerojatno i dvije, su stalno prisutne u Hrvatskoj, 20-20 godina nije bilo tako, ali idemo mi na drugu šumu. Ovo je masiv lisnjaka koji je stvarno za sve Evropljane koji mi dolaze i Amerikance, nezamislivo da u ovom dijelu Evrope imate ovakve konstrukcije šume neprekinute, to se dalje nastavlja na Snježniku, što je isto sad nacionalni park, pa sve do slovenske granice i tamo se nastavlja dosta daleko veliki dio, jel, da je jugoistočne Slovenije je pod šumom. A na drugu stranu, preko velike i male Kapele, pa na Velebit, a preko Kapele i Plješevice idemo u Bosnu i Hercegovinu. Dakle, nešto što je krasno. I što trebamo čuvati, a stalno je napraviti. To ću vraćat se na tu temu, jel? Na te rizike za budućnost. A kad uđete u ta područja, u mnogim područjima nije prava prašuma. Dakle, tu je čovjek nešto sjekao, radio, mijenjao, ali vi da nalazite mjesta gdje imate osjećaj da je sve prirodno, gdje stabla umiru stojeći i kad padnu leže dok ne stljunu, tu je mjesto gdje će medvjed, pogotovo u zimi, traži mjesto za brdo. Jer tu je vrlo mala šansa da će ga neko uznemiriti, bilo lovci, bilo sakupljači nečega, planinari, a pogotovo neke mašine i vozila. Nažalost, ta područja su danas napadnuta sa idejama o gradnju vjetroparkova. Sad se planira 95 vjetroparkova u Hrvatskoj. Jedan vjetropark je predviđen prosječno od 50 i više ovih stupova vjetroagregata. Svaki stup ima 150 metara visine sa propelerima raspona 50 metara. I što je najgore, do svakog stupa treba i cesta koja je i 20 metara široka da bi oni mogli dovesti. Mislite, ovakva mjesta koja su na hrbtu brda, gdje je najbolji vjetar, gdje njima idealno napraviti takav stup, jer se to napravi svi predviđeni vjetroparkovi, vratit ću se na to, ovo samo uvuz uz ovu sliku koja se mene ovako lijepo ilustrira, ima tako i stotine, naravno. Neće više medvjede tu beložiti, ne? Da nema više, a u medvjedu brlo urađa mlade, nema reprodukcije, onda je gotovo. Ne? Dakle, nisam protiv vjetra elektrana, naravno, ali treba vrlo pazljivo promišljati gdje se stvarno može raditi i to bi trebalo na razini cijele države odlučiti, a ne da svaka županija radi svoje planove pa se onda borimo. Dobro, još jedan put. Da. Tri vrste imamo, veliki, pa eto i medvjed kad je, kad se rađa je malen, da pače po 300 grama i svega, kad se rodi ovaj kad ima jedno 2,5-3 mjeseca, onda ima 4 kilo, ali onda brzo naraste puno veći, no? Da su životinje, da su ženke prošle oko 150 kilo, a mužjaci budu i 200-220 kila, pa neki preko 300 kila. Zatim imamo vuka, samo da ilustriramo, i toga visa. Inače, u Europi još postoje ona četvrta vrsta na krajnjem sjeveru Žderonja ili Rusomak, ruska riječ, gulo gulo je latinska, ona velika kuna, i još jedna druga vrsta visa, peta ukupno velika zvijera u Europi, je u Španjolskoj, na Iberijskom poluotoku, Lynx Pardina, ili Iberijski ris. No, mi imamo ove tri i malo je zemalja u Europi koje imaju sve tri vrste koje su uvijek tije življe, s time da je to izbio i stremljen pregrađa. Te životinje jako dobro znaju gdje mogu šta naći kad im šta treba. Medvjed zna, u rano proljeće, kako malo i snijega ima, gdje će prve zelene biljke se pojaviti, gdje će naći prvu hranu u proljeće kad izađe iz brloga, kad mu je to važno da nađe. Zna gdje će u ljeti naći različite bobice, zna gdje će u jesen naći visoko kaloričnu hranu da se odeblja, da skupi tvoje potkušne masti da bi prezimio. Ženka će onda u prezimi rađati mlade, no onda ću o biologiji još kasnije doći. Dakle, ovo nije predavanje o biologiji medvjeda, nego o tom kako mi s njima gospodarimo. Eto, ovo smeđe, gdje su danas medvjedi u Hrvatskoj, to je nešto manje od 10.000 kvadratnih kilometara. Eto, za zemlju 56.000, to je prilični komad, plus da imamo medvjeda još povremeno bijela područja, nakon neki 2.800.000 kvadratnih kilometara i govorimo o 1.000 medvjeda. E sad ovo gdje je povremeno prisutan, negdje ga želimo i da bude i ostane, to je ovdje nastava Glina Rida, granica sa Bosnom, to je Kamišnica, pa veza sa Biokovom. Nažalost, tu se ide autocesta i tu se borimo oko nekih prijelaza životinje koji nisu napravljeni kako je trebalo, pa Biokovo je dosta
momentalno odsječeno od podrine. Onda ovdje je dio Kojduna, Plješevica, gdje su medvjedi zapravo sve češće prisutni i ja mislim da ćemo sad, kad ćemo reviziju plana, i ovo pofarbati smeđe, već da je to medvjed stalno prisutan. Kao što se i ovdje prema Istri provlači, prema Učki i Čarvi. Mislim da Istra nijako žele da tu napravimo neku crtu pa da ako idu dalje, da tamo više ne budu pod nikakvom režimom zaštite. Kao što danas isto nije medvjed pod nikakvim režimom zaštite na Krku i na svim ostalim otocima. I ovdje u ovoj uskoj obali, obalnoj liniji gdje se često spuste sve lebita, tamo ima dosta kuća, vikendica, nažalost je smećan, to privlači medvjeda, tamo je nepoželjan, i sudari s medvjedom na toj cesti, tako da svi medvjedi koji tamo dođu ispod nisu zaštićeni i lokalne lovačke udruge imaju pravo i odstraniti, ostrijeliti na Krku i u toj uskoj obalnoj liniji, pa i u tom na nekim drugim otocima. Sad je dva tjedna procurila vijest da je na Pagu se pojavio medvjed i momentalno sad lovci tam panično love medvjeda po Pagu kojeg niko nije vidio, tako da je to jako upitno, ali eto, imaju pravo ga sreli pa hoće to realizirati što prije, kaže, prije nego i turiste potjera, a nikoga nije vidio. Evo, s Vukom je distribucija malo veća, jer ova cijela Dalmacija, Zagora ima Vukove, a distribucija je vrlo slično distribuciji medvjeda. Ovo je starija slika, ovo je friškija slika, ali dobro. I u tom, sve smo napravili kartu kvalitete staništa, analizirajući telemetrijske podatke oko 50.000 lokacija koje imamo tijekom ovih 33 godine i tamo gdje životinje češće vole biti, mi smo taj tip staništa proglasili, jel je to bolje, i onda ovo što je plavo, sve nijanse plavo pa i zeleno, to su kvalitetna staništa. Vidite da je toga jako puno, ovo što je neprikladno, to su neke ove doline u Lici, gdje su uglavnom naselja i prometnice, ali eto u tom području gdje su rasprostranjeni, veliki dio staništa je u visokoj kvaliteti i to želimo čuvati. Onda nam je posebno važno da ovo što smo mi odabrali kao plavo na crtali, jer je najvažnije, da se tu nešto ne pokvari. A to su sad te vjetroelektrane, vjetroparkove. Evo sad to postavimo u odnos na Natura područje, eto vidite cijeli Gorski kotar je Natura, onda ovo je jedan ogranak ide ovdje prema Plješevici, preko Kapele, naravno do granice Bosne i Hercegovine, a drug ide na Velebit. Vrlo lijepo, ja bih volio da je ovdje još malo dalje išlo i druga područja, ali i ovo je dobro i kvalitetno, eto, 40% kopna Hrvatske je sada u nekakvom obliku zaštite, koje nažalost kad pitate šta to znači, niko ne zna odgovoriti, pa isto je pitanje sam da smije upraviti tu vjetru elektranu ili ne, to isto, ovisi opet kad se dogovorimo. Kad se pokušavamo dogovoriti, moći da ovi brže grade, nek se mi dogovaramo. I još jedna ovako detalj, projekt koji je Petar Petnića počeo 1. srpnja zajedno sa Slovenijom. I onda smo mi tu označili, Slovenci i mi, jel, granicu terena na kojem radimo taj projekt i tu smo namjerno uključili sva ta područja Nature u Hrvatskoj, isto tako i slovenska područja Nature koja su isto u staništu medvjeda, s time da i oni imaju medvjeda i izvan Nature područja kao što mi imamo, ali ona bitna životna područja za medvjeda su ovdje. I to je ono što je opet naglašavam lijepo, da nikakve zapreke nema za medvjede da prelaze hrvatsko-slovensku granicu. No sad nema ni za nas, kad smo u EU, je malo teže išlo, ali medvjede su uvijek mogli i koristili su to. Veliki projekt smo počeli, koji će 5 godina trajati, to je jedno od ciljeva tog projekta, sad bi o tom mogao dugo i pričati, jel? Da prebrojimo. Konačno medvjede genetički prebrojimo, na osnovu uzoraka izmeta, ćemo točno saznati koliko je medvjede zajedno u Sloveniji i Hrvatskoj. Zašto zahtjeva, mi imamo skupiti oko 3000 uzoraka izmeta, ako imamo 1000 medvjeda, je očinno 3000 više, Slovenci govorili o 400 medvjeda, mi treba je oko 1200, treba to onda genetički analizirati i imamo još puno tu zadataka u tom projektu. Želimo još više smanjiti sudare medvjeda sa vozilima na cesti, na autocesti, pa ćemo na autocesti ovdje zadnje rijeka, jedno 30 km ovoga ključnog dijela Gorskog kotara, dodatno napraviti električnu ogradu, medvjed jako reagira na onaj električni impuls električnog pastira, samo se da će to funkcionirati. I još ima puno drugih 300 strana tekst projekta koji smo ovo dobili, potpisala ga Europa. Hrvatska će u tom imati oko 1 milijun eura. Naš dio je genetičko brojanje 500-600 tisuća, a ostali dio Hrvatske je za ovu autocestu. A slovenski dio ima sve ostali 5 milijuna. A to je zato što u Sloveniji njihova vlada sufinancira ono što Europa traži, ako na ti smo mogli na sufinancijere. Zato nismo mogli više novaca tražiti. Zato ne možemo povlačiti više novaca iz Europe, nego ono koliko možeš, uvijek možeš dati 25% financiranja koje nismo mogli iskopati više negdje smo. Ali dobro, mi ćemo obaviti nas posao sa našim novcima i veseli smo tim projektom, naravno.
Na evropskoj razini, i to sam isto ponosan i aktivan, postoji takozvana inicijativa za velike zvijezde Europe. Znači, 30-ak nas koji se bavimo u Europi sa velikim zvijezdama, ja sam među tim 30-ak uže bio za pet, i mene osobno za medvjeda uzimaju kao glavnog za cijelu Europu, nemamo jednog za vuka, risa i tako dalje. I onda smo mi još 2000-te negdje napisali akcijske planove za velike zvijezde. Cijelu Europu, kako bi trebao gledati plan zaštite. Pa recimo tako postoji moja prva strana akcijskog plana za medvjeda. I to što piše šta se očekuje i onda mi se jako trudimo i uspio sam to, nije to lako bilo ni s lovcima, ni sa ovima zaštitarima da shvate da je to linija koju moramo slijediti to zadovoljiti, jer što je i Benska konvencija prihvatila 2000 godine, da se medvjedom gospodari po tim regulama, što ne isključuje pravo iskorištavanje, dakle i lova i trofejnog lova, ali da treba kompleksno gledati i uključivati ljude. No tako postoje akcijski planovi za druge vrste i sve to se trudimo slijediti. A nadalje smo u toj istoj inicijativi napravili upute za gospodarenje sa velikim zvijerima na razini populacije. Zbog toga što eto, velika većina tih zvijeri je međunarodna, ali to vrlo malo je populacija u samo jednoj zemlji, je to u našu populaciju je najviše međunarodna, čak 9 zemalja, sad kad je Kosovo ekstra zemlja, je 9 zemalja i dijeli to vrlo teško napraviti da se gospodari na razini populacije, udjemo se ne. Nadalje smo u toj inicijativi za velike zvijeri sad izabrali 50-ak prioritetnih projekata koje bi se trebali raditi za velike zvijeri, za medvjeda konkretno u Europi, pa smo napravili, to je bilo potpisivanje prošli tjedan u Brislu, platforme Europe za velike zvijeri, gdje su za svi složili, čak i lovci, i farmeri, i svi oni koji neće se teško slože, da je to platforma koja pa osnovnu stvar ima poslovnu poruku da te zvijeri, sve zvijeri, ne samo medvjeda, želimo sačuvati za dulji rok i zapravo i dopustiti da žive gdje god bi mogli živjeti. To nije bilo ovako reći, je uvijek jedno pitanje, jel, negdje bi mogli živjeti, ali mi ga baš ne želimo, ne? Pa sad, imamo malo manevarskog prostora. U Hrvatskoj uglavnom ne želimo dalje veliko širenje medvjeda, ne želimo recimo medvjeda na medvjednici, nema takve ideje, niti se tako nešto poželi. Potitaš, makar se po medvjedica dovala, po medvjedu dole medvjednica, ne tako dalje. Nisam niti čak ne uspio naći podatak kad je zadnji medvjed vidjen ubijen na medvjednici. No dobro, sve je to ono što radimo u toj inicijativi za velike zvijeri i puno se napravilo. Ja sam bilo aktivan tamo od 1995. sad je to već skoro 20 godina i u tih 19-20 godina smo puno napravili. Eto, Hrvatska ima planove za upravljanje ili gospodarenje, svakom od te tri vrste, sve ih se može skinuti sa greba, nisam donio, pa ih nema više tih printanih verzija. I svaki od tih planova već radimo na drugoj generaciji. Taj plan kad napravite, treba za par godina raditi reviziju. Upravo sad radimo reviziju medvjeđeg plana, sljedeće godine ćemo raditi reviziju vućeg plana, jer uvijek se nešto mijenja. Želje ljudi se mijenjaju. Moram reći da svaki sljedeći put je zapravo malo teže. S jedne strane su veće želje i veće pritisci, a s druge strane oni koji imaju probleme s tim životinjama bi htjeli svoje probleme smanjiti. Eto, ja ću malo sad više govoriti o medvjeđem planu, jer to nam je i tema, ali kroz to uvijek malo razmišljamo i drugim životinjima. Ali medvjed je malo zahtjevniji, ali s te strane i zanimljiviji. I zapravo, eto, ono sam u prvoj rečenici rekao, idealno kako mi funkcioniramo s medvjedom. Mi smo napravili, to pomalo se pokazalo da treba, razna tijela koje funkcioniraju za medvjeda. Tako imamo povjerenstvo za praćenje populacije velike zvijeri. Nacionalno povjerenstvo, kako se zove službeno nacionalno povjerenstvo, baš sljedeći tjedan ćemo imati sastanak, sastanemo se 4-5 godišnje, ja sam predsjednik tog povjerenstva i nema teme koje se tiču velike zvijeri koje mi tu ne dotaknemo i pokušavamo adresirati onoga koji bi tu nešto mogao napraviti. Bilo se radi o autocesti ili tim vjetrenjačama ili o gradnji ilegalnih kućica, jer on tako zanim premišlja za lako šumi ili neke sječe šume gdje ju ne bi htjeli vidjeti, do odluke o zahvati u neku populaciju, vuka posebno, a onda i medvjede i mrzlica, ne možemo raditi zato da ih malo ima. Zato tako je stvari se na tom povjerenstvu diskutira, ono naravno ne odlučuje, potpisuju do ministri i ministri, ali zato ono je što mi odlučimo, nije nam nikad niko oponirao, jer znaš što je taj državni aparat uvijek malo spor i često voli gurnu stvar po tepih, ne znati. Mi se baš trudimo ovdje da ništa ne prođe, da se ne zna. To me najviše ljuti kad se nešto desi, a da saznamo kad je još gotova stvar, kad više ne možeš popraviti. Neovisno o tom, za medvjeda postoji posebno povjerenstvo, malo je manje, koje donosi akcijske planove za medvjeda svake godine, odlučuje o kvoti lova na medvjeda, zahvata na medvjeda. Je vrlo specifične stvari, ako je neki medvjedić nađe bez majke,
ili neke medije koje onda posmeću negdje u nekom području, za svaku jedinku posebno mi odlučujemo šta se napraviti, odstrijeliti, uhvatiti, staviti u zatočeništvo, pokušati sjeveti ili bilo šta. I, dakle, povjerenstvo dozbilja praktične stvari rješava. Neovisno toga još imamo interventni tim, jedan za medveda, a drugi je za vuka i risa. Meni je žao da su to dva tima, jer su to manje više iste ljudi, ali budući da je medved glavni za gospodarenje ministarstva poljoprivrede, gdje je uprava za lovstvo, a za vuka i risa je glavno ministarstvo zaštite prirode i okoliša, pa onda oni ne vole zajedno, da pokovati njihov izlazak na teren je pitanje, dakle moraju biti odvojeno. Ali možda, imati takav tim je jako važno. I sad sve zemlje u okruženju vide isto da je to važno, da Austrija i Italija svojih vrlo malih broja medija da su to već prije napravili, ali sad ja putujem svaki čas u Rumunjsku, Slovačku, Poljsku, sad su tu bili Turci, pa tu bili Gruzici, sve ih zanima kako to funkcionira, kako ste vi to oformili, šta ti ljudi rade i kako rade. I stvarno, da nije problem napisati popis ljudi i nastati tako. Mi svake godine okupimo, održavamo takozvani trening, radionice, gdje neke stvari i uvježbavamo, kako kumenim metkom potjerati medveda, kako izmjeriti mrtvog medveda i kako uzeti uzorke. I ekipa se već dobro funkcionirala. Kad se nešto desi s medvedom, vrlo promptno reagiraju. Ovi su mene nazivaju, ali imamo i druge ljude i to dobro funkcionira. Kad medved trči po autocesti, pa sad treba brzo nešto riješiti. Zapravo, sve tako dobro funkcionira da svi već znaju ko koga treba nazvati. I ona služba 112 se počela funkcionirati kako treba, prije su samo policiju znali zvati, a policija opet ništa ne zna, nego treba biti neko ko je baš zato. Dobro, neovisno opet imamo i ljudi koji smo osposobili znaju prepoznati kad je zaklana ovca, krava, koju je zaklala. To su takzvani vještaci. I njih svake godine skupimo i državamo treninge praktične, donesemo par ovaca, skupimo neke koji su vukovi zaklali obično, i onda to seciraju, tjeramo i da se seciraju, da gledamo ispod kože kako to izgleda, gdje će zagristi vuk, gdje će zagristi medvjed i zverica, a gdje će recimo pas ili nekakva ti čuvena gavrani koji će smrt u životu, onda da sve može razlikovati, a to ovisi ko će platiti štetu. Za vuka i risa štetu plaća ministarstvo sa velikim zakašnjenjem, opet problem znači, učestog deficita, a za medveda plaćaju lovci. I zapravo je ta druga sistem da lovci plaćaju bolje. Na koncu ispada da se puno manje plaća i puno manje nezadovoljnije, a sa vukom su svi nezadovoljni. To je opet široka tema, o tom bi mogli pričati i sadima. Ali nama je bitno meni pokazati da imamo te vještake i da su to ljudi koji spilje znaju. Više oni su visoko vidli tih slučajeva da on spilje dobro zna prepoznati i ne bude fulao i ne da se zavesti. To imamo, to funkcionira. Kako je išla povijest, ali povijest od drugog svjetskog rata. Zato od onda kad je bilo najmanje medvjeda, odmah nakon drugog svjetskog rata, govori se da je bilo 50-ak, niko ne zna, ali bila je manje od 100. Dalje je ono zaštićeno. Država je ono vrijeme zaštićila strogo, ona je došla na poslovice zaštićen politički medvjed. Iz tog vremena, danas više nije, jel? Ali za danas tako govore, političari govore, to riječ koristim samo u totalno prvom kontekstu. I stvarno je bio zaštićen, onda je počelo se malo loviti Tito, jel? Predsjednik Jugoslavije je bio lovac kao takav, on je upucao, nije on puno medvjeda ubio, nije bio Kočo Šesto koji je volio 50 medvjeda ubiti u jednom danu. Tito je znamo ubiti jednom medvjeda u dvije godine, to nije, to bi bio medvjedima. A zbog toga su medvjedi bili jače štićeni i paženi i maženi i onda on počeo voditi malo svoje prijatelje, Hajde Selasija, Redu Paplavio i koga i sada upuca nekog medvjeda, ali opet nije bilo puno, ali onda je već 60-ima počelo se dopuštati opet ilo, da dođe neki Njemac, Švicarac koji plati prilične novce već i ono vrijeme i onda su počeli vidjeti da te medvjede zapravo nosi novce da vijeti. I onda se počeo lovno gospodariti, sve više se odstreljivalo i uzbrkos toga broj je rastao i došli smo toga da već negdje zadnjih 5 godina najmanje, a možda i 10, govorimo o 1000 metara. Dakle, uz lov je od 50 do medved broj rastao 10 puta u 50 godina. Dakle, rastan rastao je vam pročeško godišnje oko 4 do 6% godišnjeg rasta, stopa rasta. Hrvati se ne može tamo, je suprotno. No? Suprotno je s vukom. Vuka kad smo zaštitili, nije mu to niš pomogao. Kad nešto mrze, jer kad to ne nosi nekakvu vrijednost, onda to ne prinosi. I to mi je veliki izazov. Loviti vrstu koja je na trofejni način, dakle ne samo ubiti kažama smeta,
koje je po UCN-ovim popisima na crvenoj listi i to uvijek on je najjačim kategorijom, takozvanom prvom dodatku, Appendix 1. Isto tako i u Bečkoj konvenciji na prvom dodatku. CITES je sporazum o međunarodnoj trgovini, znači kad lovac uputa medvjeda i hoće odneti krzno, treba zadovoljiti CITES propise. I čak ja šaljem komadić tkiva za genetičku analizu, neko da mora imati CITES papir koji dokazuje da s time niste ugrozili populaciju. To je dobro, taj sporazum je puno pomogao, nažalost u Africi za slonove i nosove roge još uvijek. Još uvijek su veliki problemi što stalno slušamo i čitamo koliko se ubije uspok toga ograničenja koje CITES nameće. Danas sam još dodatno ograničenje da Habitat direktiva, i to nam je Europa nametnula totalno bezumno, ali opet nalazimo se, jer postoje mogućnosti da je sad medvjed isto striktno zaštićena vrsta koja je od 1.7. prošle godine. Europa je tražila, mi smo tražili izuzeće pa nam nisu dali, da medvjed bude striktno zaštićena vrsta kao u svim zemljama koje su Europe, što je apsurd i u Sloveniji, i u Rumunjskoj, i u Švedskoj, gdje ima puno medvjeda i lovi, i sad je svaki lov medvjeda ide kroz takozvanu derogaciju, odnosno izuzeće. Moramo svake godine da donesti izuzeće od zaštite za ono oko medvjeda koliko mislimo odrediti, to je 100 do 120, i onda to mora potpisati ministar zaštite okoliša, ne samo ministar poljoprivrede, i onda to Europa prihvati. I onda oni puno više ne pitaju kako je to moglo biti. Tako mogli nam dopustiti da medvjed bude lovna vrsta, kad im tvrdim da je uz lov broj rasao. I nikad ne bi u Hrvatskoj bilo 1000 medvjeda da nije lovna vrsta i da ga lovci ne vole. Vukova imamo 200 i svi priče da je 200 puno preći. Zato što ga ne vole. Ne? Da je 200 nepodnošljivo puno. Ja smatram da je to minimum isto kojeg ne možemo biti. Ne? Ali se ne trudim da bi mogli imati 600 vukova, koliko mislim da bi mogli živjeti u Hrvatskoj, jer bi to bilo toliko konflikta i šteta da se ne bi trebalo. E, a sad u tomu je ono što je važno, i to opet tema današnjeg predavanja i naših skupa, očivati pozitivni stav javnosti. Stalno, stvarno, javnost ima u medvjedu pozitivan stav. Po vuku nema. Dio toga je u ovom absurdnom, nevjerojatnom čudu da je ta lutka Teddy Bear, Dišana Medvedić, koji je napravljen zato što je svojedobno američki predsjednik Theodore Roosevelt nekom lovu bio, nekog malog medvjedića koji je dolazio u kamp gdje su šatove imali, nije odstrelio, to se očekivalo, jer ga je počeo hraniti i igrati se s njim, i onda to neki novinar nacrtao, nije bilo ni fotografije u to vrijeme, i onda je neki radi igračke u nekom gradu u Veliku Američku napravio lišanog medvjeda koji je nazvao Teddy Medved, Teddy Bear, jer onda se te lišani medvjediće rade gotovo da nema djeteta koje nije odraslo od medvjedića, tako ovoga. I zanimljivo je da to ipak u ljudima napravi cijelo život jedan osjećaj da je medo kao nešto zgodno, fino, mekano, nježno, zgodno za zagrliti, ne? A suprotno je zvuk, ne? Nema tedi vuka. Ne? Vuk je uvijek, najmanje djeca uče da on jede bakice i kozliće i prašiće i prvoločenje i sve gadosti se vuku pripisuju. A opet da gledamo realno, stvarno opasno za čovjeka, ipak je medvjed bio opasniji. Ne? Ako je vas neka životinja u šumi u nekoj neobičnoj situaciji, normalno se ništa ne dešava, jel? Razvijedila, prijeće to medvjed nego. Ali evo, medvjed je i u toj aspektu pozitivan, a onda dođe ovaj aspekt da ga lovci vole, jer nosi novce i sve skupa. I ovo sve što radimo u gospodarenju, ipak se volim i s time pokušati hvaliti da dobro radimo. Evo što sam mene fantastičan ovaj jedan od puno podataka, imali smo u toj anketi koju smo radili, ove ankete iz 2001, ali smo radili ponovo 2007. i sad ćemo ponoviti i za medvjeda i za vuka. Jer pitali smo posebno ljude u Bosnom Kotaru, u Lici i ova rubna područja, ali ne u Zagrebu. Nije važno nešto ljudi misle o vuku. I ovdje je jedno pitanje, da li bi se složio da se broj vukova ili broj medvjeda poveća? I gledajte što su rekli ljudi za medvjeda. Jako se s tim slaže 17% u Gorskom Kotaru, a slaže se još i 56%. U Lici 25 i 55, pa to vam je 80%. Skoro 80% ljudi u cijelom području gdje ima medvjeda, u Hrvatskoj se uz taj broj, rekli ogromna, 1000 medvjeda, slaže da je bude više. Ja to volim pokazivati Švicarcima, tamo kad dođe jedan medvjed, onda je to previše, oni ga odstrele brzo. Ne? Onda, kak mi možemo s 1000 medvjeda, nemaju s jednim. U Pirineje smo unosili medvjede, pa je bilo dogod da ćemo 5 medvjeda pustiti, pa su 4 puštena, pa je trebalo ići 5, jer ne može više, počne su balvane rušiti, kao ovdje kod nas kad je bila balvan revolucija, ne smije 5 medvjeda, to je previše, ne 5 Pirinejima, ne 4 može, ne, jer pomuksa su čisto od pola, pa da se ne bi može. Pa opet sam vodio i Pirinejske pastire, po Gorskom Kotaru, da je razgovaraju s našim pastirima, pa da ih pita, pa je li vam medvjed problem? Znači, pa nije, pa čuvamo, pa nije problem. Ne? Malo vuk je, malo već problem, ali nema vuka. Ne?
A medne za Vuka, Vukom je sukrno, tu nema. Ovdje 1000 medvjeda, pa još može biti više. Vukova 200, jedno vrijeme čak 2003. smo govorili o 170, a ipak je većina, ne tako jako velika, ali ipak je više na ovoj strani, nećemo ih imati više, ne želimo ih više. Pa dobro, ako je to za Vuka loša, da nas pričamo o medvjedu, veselimo se ovdje. Uradili smo ponovo anketu 2007. ili 2008. i objavili smo znanstveni rad o tomu. Brojevi su malo pali, nije ajde više 80, nego 78, 76%, kako je još uvijek velika većina ljudi prihvaća da medvjeda ima dosta i da bi moglo biti više, vjerojatno će sad to opet padati dalje i nakon ćemo doći do jednog trenutka da ne želimo više i složit ćemo se, ajde, ne treba nam više, pa vidimo držati taj broj, ne želimo ni smanjiti. Lijepo medvjed živi u Hrvatskoj, to sam već na početku rekao tu kilometražu i pokazao sam ovu sliku, ali idemo sad, šta je tamo? To ide do najviših visina koje imamo, Dinaride recimo i Risnjak, pa Bjelolasica, pa Dinara. I to ovako izgleda, to je krš, ne? Taj krš sa svim svojim ljepotama i ljubošću, jel? Zapravo se pruža dobro životni prostor za medvjeda, a ono što je posebno lijepo da je tu 70% pokriveno šumama. Cijela Hrvatska 43%, ali ovdje 70%, to je biti raj za medvjeda. 70% i tu je jako puno buke. Buka koja rađa bukvicu, koja je super važna hrana za medvjeda u jesen, puno je masti u tim plodovima, a isto ta bukva je dobra u proljeće, jer nema lišća, preko zime, listopadne je, onda u rano proljeće sunčeve zrake siju na tlo i onda vam od šumski hod pun svježeg zelenja. To jede i medvjed, to jede i srna, i jelen, i divlja svinja i drugi biljorde. A onda imamo i jelu i smreku, koje opet tam su guze sastojene, čine dobro zakonište za medvjed, ali da imamo samo jelu i smreku. I ono što se počelo dešavati, da se to se smjerilo s time, da sjećamo šume ono, pametnice, pa sadimo smreku, koja se da lako saditi. Pa dobiti onda šume kako imaju u Njemačkoj, kako imaju u Švicarskoj, kako imaju u Austriji, jo? Same plantaže smreke i mi smo naseljavali medvjede u Austriji, ali oni tam nisu imali čega živjeti. Onda to jeli onu hranu koju lovci stavljaju srnama i jelenima i uništavali te granulice, pa ih lovci nisu voljeli imati. Na koncu sad u Austriji imate jednog ili dva medvjeda. Mi smo naselili dvije ženke i jednog mužjaka, oni su se lijepo razmnožavali i danas je samo jedan od tih mužjaka živio, oni su preko 25 mladi sve su poubijali, ilegalno ne, lovci u Austriji. Ali problem je što stanište nije dovoljno dobro, pa onda to malo medvjeda ima te velike zahtjeve prema ljudskim izvorima. Kod nas stanište omogućava sve. To je ta šuma eto, koja u proljeće ima bogati podrast, a u jesen važnu hranu. A ljudi je tu malo. I da pače, trebao i dalje pada. I to malo ljudi, 20 po kvadratnom kilometru, što je otprilike trećina, koliko je prosječna gustoća u Hrvatskoj, po kvadratnom kilometru je ipak u nekim centrima. Nisu ljudi baš ravnomjerno raspoređeni, Medijamnice, Čavar, Rekopalj, naravno, Rijeku ne brojimo uopće. Ono što ga ipak ima više, ono što su ljudi nekad živjeli, ovakve kućice razbacane u raznim lijepim udolinama, i ljudi više tu ne žive, oni su već umrli, ali eto, eventualno njihova djeca, ako su imali interes, inače kuća obično propadne i više ne nema, a djeca žive negdje u Rijeci ili Zagrebu, pa to koriste kao svoju vikendicu ili za ljetovanje. I onda oni se baš i ne znaju ponašati s medvjedom kako treba, pa ostavljaju neku hranu, smeće, medvjede onda potom, pa je onda panika. I onda ovdje su vočke oko tapovih kuća koje sad niko više to voće ne bere, odnosno bere medvjed, lomi grane. I ja sam, mi smo ovu kuću konkretno koristili u nacionalnom parku Risnjaku na Livadi Leskim, možda neko od vas to i prepoznaje. Ova kuća koja je nekako skladište bila, gdje su kukuruzu stavljali, su jednu zimu medvjed totalno srušili, da bi pojeli kukuruzu, to je sasvim logično, ne? Namirišili su kukuruz, a mi smo mogli iz sobe gledati kako medvjedi hamaju kukuruz i kuća kako se raspada, sad je više nema, ne? Evo, to je trend koji se dešava, dakle, ljudi je malo i sve manje, medvjedu ima više prostora, a ono što je inače zna biti problem stočarstvo, u ovim krajevima ljudi zbilja znaju, to je najljepša stvar. Ljudi znaju da žive, da dijele prostor s tim zvijerima i ako imaju stoke, a malo je imaju, da ipak treba držati tu stoku. Da puste na pašu, da je to po danu, da je to blizu kuće, da neko bude u tu stoku, da je pasu uz njih ili stavio električno pastire danas, to je sve dostupno. Ili pak, ako je vuk, što se vuka tiče, isto znaju da kako se čuvati.
I u cijelom Gorskom Kotaru mi imamo možda jednu kravu godišnje koju je medvjed ubio i jednu ili pet ili nijednu ovcu od medvjeda bude koja više od buka. U Lici isto znaju čuvati. Ako dođe u Dalmaciju, da nema medvjeda, ali samo vuk, tamo vuk napravi pokolj 50 ovaca. Mi kad god čujemo da je 50 ovaca ubio vuk, to znači da niko nije čuvao. Čopre vukova, hajačio dok nije zadnjim sredio. A ovdje ljudi zbilja čuvaju, je to u tradiciji. Ličani pogotovo. Ličano je sve mota, ono, kad sam isto bio u kutu, jer je ubio nešto, ni sigurni voda je vuk, dve ovce ubio, jedna bila šanjena, i neće, ali ne to sviće kao ni svoju grešku da nisu dobro čuvali. Priznak da nisu dobro čuvali, neće ni tražiti odštetu. Ako bi, ako nisu čuvali, opet imali pravo na 50% vrijednosti tih životinja očito, da su, dokažu da su čuvali, imaju psa i tako, onda bi dovoljili puno vrijednosti. Tako. Eto, kako je to različito, domaći nije tako, ako dođete u Norvešku, u Švicarsku, u Pirineje, tam se doživljava da ništa ne treba čuvati, a da država se treba platiti. Zatim ću se još na to, to je fantastične razlike. I tako, tako, kontinuitet ide sve do juga Balkana, do Grčke. Ovo je tema kapaciteta koju biolozi razumiju. Šumari teže, lovci još teže. Postoje biološki kapacitet. I uvijek je razmišljanje da kod tih zvijeri koji su na vrhu prehrambene piramide, koje nema još prirodnih neprijatelja, nema nekakve još zvijeri druge koje će ubiti pojez medvjeda ili vuka, da onda moramo ih mi kontrolirati. Dakle, mi nećemo kontrolirati, oni će se toliko namnožiti da će pojesti sve živo okolo, sve srne i jelene u prvome, da onda ljude valjda, i da će ništa neće ostati. Onda je to ne, postoje biološki kapacitet i ne može biti, kad se taj kapacitet napuni, oni će sami kontrolirati svoje brojne. Jer samo neće se više tako uspješno zdržavati, malo će jedinke preživljavati do spolne zrelosti i ući u populaciju, ili se međusobno ubiju. Vuk, ako jedan vuk napusti svoj čopre, uđe u teren drugog čopre, oni ga ubiju i pojedu. Kod medvjeda obično veliki mužjaci ubijaju mlade medvjede. I naravno, ako ih je više, da se to više dešava, tako znam infanticid, opet dugačka priča da sve to mehanizme tumačimo, ali oni postoje, to je ugrađeno, jer ne može dakle biti više nego može biti. Ali onda dođe glavna tema. To nema nikakve veze s tim koliko mi želimo ih imati, koliko smo mi skloni prihvatiti. I taj kapacitet koji mi prihvaćamo je uvijek, naglašeno, sa učinjstvom manji od biološkog. Mi ne želimo dopustiti da dođemo do onog broja koliko bi prirodno stalo. I onda tvrdimo, je, sve što je ovo, iznad toga, to je ono koliko mi želimo, a ne vjerujemo da će stati na nekom drugom broju. A kolika je ta razlika, to pokazuje uspjeh gospodarenja. I sad ja ponosno pričam, za medvjeda smo mi računali uz gustoću da može imati 10 medvjeda na 100 kvadratnih kilometara, jednog na 10, to je jedna od najvećih gustoća u Europi, iako na nekim područjima na srce Gorskog Kotara imamo čak i 20 medvjeda na 100 kvadratnih kilometara, za usporedbu u Skandinaviji imate jednog do 2 medvjeda na 100 kvadratnih kilometara. Jednostavno je stanište tako, zime su 6-7 mjeseci, manje je produktivnost. Njima je to popunjeno stanište, nama je popunjeno sa 10 do 20 medvjeda. No, kad se tako računa, mogli bi imati recimo 1100 medvjeda i to je broj kod kojega populacija ne bi dalje rasla. A iz računica ne imamo 1000. Fantastično, i onda još ljudi kažu, pa moglo bi biti još malo više. To smo pokazali isto. To je situacija da je skoro 100%, a sigurno preko 90% kapaciteta staništa prihvatljivo. A mi smo rekli, ajde, želimo imati 900, tako ne, jak provizorno. A sad imamo 1000, pa ćemo pomaknuti da želimo 1000. Možda je 1100. Da ćemo ih izbrojati ovom velikom novom projektu, pa ćemo znati točno, možda ispadne da ih već imamo 1200, ne znam, makucalno, ne. Neki se vole s tim brojevima tvrditi, sve je moguće, možda je manje, možda je više, ali tu smo negdje. I ta idealna situacija ne postoji nigdje u Europi, da je 90% biološkog kapaciteta ujedno i prihvatljivog kapaciteta. Sa vukom, već sam rekao, je sasvim druga situacija, imamo ih 200, začunali smo da bi mogli imati 600, znači imamo trećinu i upisali smo u plan upravljanja vukom da je 200 broj, 200 do 220 koji želimo i ne želimo više od toga. Dakle, mi a priori ne želimo imati više od trećine od ono koliko bi stanište moglo pružiti. Jer je previše problema. I složili smo se oko toga. Dakle, tu je kapacitet za vuka, ovaj socijalni je ovdje. Koliko daleko do kod medvjeda je sasvim druga situacija. Za lisa, pričamo da imamo 40-50, začunali smo da bi 100 lisova bez problema živjelo u Hrvatskoj, ne, da bi 200 živjelo bez problema, a smo napisali u plan da nam je 100 ciljani broj. Dakle, mi bi želili poduplati sadašnji broj,
doći sa 50 na 100, a ne želimo dosegnuti 500. Znači tu smo sa 50% kapaciteta zadovoljni. Dakle, s medvjedom smo došli beskrajno daleko. Eto, primjer je u Pirinejima, 4 medvjeda je njima socijalni kapacitet, a za Pirineje bi moglo biti valjda bar isto toliko medvjeda kao u Hrvatskoj, bar 1000, da ne govorimo o cijeloj populaciji. U Norveškoj isto tako, oni imaju 30 medvjeda i to im je broj na kojem stopiraju dalje rast. Evo, to je jedna slika koja to pokazuje. No, mi smo izomiranje napravili, to sam već govorio, na Krku i na tim otocima ga ne želimo imati. Šta piše u gospodarenju, planu gospodarenja medvjeda? Jedan opći cilj koji gotovo moralo je tako pisati, ali ipak trebate čuti da se svi ljudi koji žive tamo, koji dijele to, odjuče sa medvjeda se s tim slože. Složili su se. Da imamo stabilnu populaciju, da im bude dovoljno broju da osigurava sigurnost opstanka na dulji rok, to imamo i recimo s vukom, a nemamo sa risom, ali onda uvijek ovo dodaje u suživote s čovjekom. Znači mora biti takav broj i takav način tog življenja da i čovjek tu može funkcionirati. To nije lako dosegnuti, zato treba pažljivo gospodariti. Zato smo napravili eto, određeni broj posebnih ciljeva koje želimo ili moramo dohvatiti da bi se ovaj opći mogao, prvo trebate stanice sačuvati. Koje je uvijek pod nekim napadom. Radi su se autoceste, doći ću na to, to smo uspješno, to prebrodili bez većih šteta, sad se rade vjetroelektrane, tu sam malo skeptičan kako bi to završilo, ali ne odustajemo, i tako dalje. Ne. Želimo slijediti međunarodne propise, naravno, i to radimo, to više nije problem. Želimo da bude što manje opasnost za čovjeka, a uvijek opasnost to. Prije tri dana je jedan čovjek bio ugrižen od medvjeda za ruku, žao gljive, iznadio uopće pa medvjedicu s mladima. Dakle, jedini čovjek koji je stradao u Hrvatskoj je bilo 1981. Dakle, to je sad već 32 godine. Poginuo, jel, na mrtvo od medvjedice. Isto je bila medvjedica s mladima, ali dobro, to je druga tema. Ali želimo i za imovinu da bude što manje rizika, dakle što manje šteta. I to se može napraviti. To, da medvjeda neki misli da je nemoguće. U Austriji, Švicarskoj misle da je nemoguće zaštititi imovinu od medvjeda, ali inače ljudi znaju, kako se malo pomogne, to štima. Zatim želimo brojnost, prvo znat koliko ih ima, radimo koliko možemo, ali onda želimo održavati brojnost na ono što je poželjno, a možete znati što je poželjno. I da imamo plan gospodarenja, sad ću doći na to kako se to radi, kroz lov naravno. Jel? A onda je, da bude i ekonomska dobit za lokalno stanovništvo, i to ne samo lovstva, kod dotre, nego i kroz drugi način, takozvani ekoturizam. Je u svijetu, puno nam u svijetu to je široko, neko, nekim dijelovima svijeta super razvijeno, Arvesti, Kanadi, to su ogromni noci koji dobivaju se od ljudi koji tamo dolaze, koji vode 2-3 tjedna, da bi gledali divne životinje, uključujući medvjede. Medvjede je tu uvijek na vrhu, gledaju razne ptice, losove, sobove, te moguće životinje, ali medvjede je to jako važno. Nacionalni park Yellowstone nije imao vukove, pa su 95. vukovi vraćeni, baš sam bio tada tamo. Nakon toga Yellowstone ima 30 miliona dolara godišnje veći prihod samo od posjećivanja ljudi zbog toga što je vuk tamo. Dođu gledat vuka, ne? Kod nas je to već nezamislivo da bi ljudi dolazili gledati ili slušati vuka ili neku smetu. Dakle, može se, jel? To je taj turizam, mimo lovstva. Lovstvo ne znači da je problem, onda se može nastaviti. Želimo da ljudi što više znaju u medvjedu, to je sad radimo, makar je to, vjerujem da većina vas ne dijeli stanište s medvjedom, niti ima neke probleme oko toga, ali želimo da ljudi što više znaju, da se interesne skupine uključe u odlučivanje i da daju svoj glas. Ali naravno, ne znači da se sve može zadovoljiti, se uvijek traži kompromis. To nije lako, ali je moguće. I uvjerili smo se, to napravili tri plana, najljuči je one za vuka bilo doći do kompromisa oko čega se svi slaže, da bude na konsensus, jel ne naglasavanje što se uvijek može. E, da bi to štimalo, moramo raditi stalno nešto. I za medvjede imamo, eto, znači, kratko proći, akcije. Akcije koje stalno provodimo da bi gospodarenje funkcioniralo. I prva akcija je doći do podataka, znati stanje, kroz monitoring ili praćenje. U tom monitoringu se vrlo blisko nadovezuje istraživanje. To je, granica baš nije čisto jasna, ja volim biti, ja jesam biti istraživač, volim se baviti istraživanjem, ali i monitoring vam daje mogućnost za istraživanje, a podaci istraživanja su odmah i podaci koji vrijede za monitoring ili praćenje. I u tom uvijek svi pitaju koliko je veličina populacije, koliko imate životinja. Kad vas neki novinar pita kad nam stavi ovaj mikrofon, jel, pred usta, prvo vas pita koliko to ima medvjeda, vukova u Hrvatskoj.
A da mi kažemo, pa nije tako bitno koliko ih ima, možda ne znamo baš točno, nego je važniji trend. I to je teško ljudima često vjerovati, ali trebamo znati je li trend raste, pada ili je stabilan. I to je nevjerojatno, ako i to nije lako saznati i znati dovoljno jasnim argumentima da se svi oko toga slože. Jer vi imate neki zahvat u gospodarenju i ako ustaje vaš zahvat populacije i dalje raste, onda znači možete imati jači zahvat, ali ako populacija pada, onda ćete promijeniti. A da može biti vrlo uzbuđujuće, a da nikad pojma nemate koliko zapravo imate te životinja. No dobro, ipak želimo znati apsolutni broj, to je teško saznati, pogotovo za velike zvijeri, ne možete ih brojati 1, 2, 3, a tu pokušao sam prebrojati koliko vas ima, pa sad onda se to mijenja, svi se gibaju, miču, kako se medvjede u šumi, ko bi prebrojati. Ali ima metoda, danas je genetika to omogućila, iz izmeta u kojemu u površini tog izmeta i unutra se nalaze stanice crijeva probavnog trakta medvjeda, iz tih stanica vi možete u laboratoriju izdvojiti DNA, ribonukleinsku kiselinu, i vi možete recimo imati dva izmeta i po toj DNA razlikovati da li pripadaju ta dva izmeta istom medvjedu ili su dva različita medvjeda. Onda kad imate stotine izmeta ili tisuće što se nadamo skupiti sljedeće jeseni, onda ćemo točno vidjeti koliko različitih medvjeda smo našli, još ćemo moći pomoću statističkih analiza, to je refrakcijska krivulja, i ona capture metoda hvati, obilježi, ponovo hvati, koliko se ponavljaju, izračunati sa greškom od plus minus 5% raspon veličine populacije za Hrvatsku, a i za Sloveniju zajedno, i toga ćemo vjerojatno moći onda sa sigurnošću reći kako ovo gospodarenje bi bilo primjereno tim populacijama. Ali gdje smo to napravili u Hrvatskoj jedan put, tako smo došli do ovog broja tisuća, ali nismo baš radili i skupljali uzorke u cijeloj Hrvatskoj, nego na tri područja. Na Velebitu, u Gorskom kotaru, u istočnom i zapadnom dijelu, i ta tri područja svako je bilo oko 200 do 300, čak 400 kvadratnih kilometara, pa smo onda te brojeve prenijeli na cijelo rasprostranjenost medvjeda, tako smo došli do broja od tisuća, dakle ima tu određena stupanj nesigurnosti, ali ja bih čak govorio da možemo da imamo najmanje tisuću medvjeda, ali opet ne volim da svi onda počnu biti da je više od tisuću, dok nismo sigurni, pa recimo tisuću. Dakle, i to smo napravili, prošlo je već par godina, napravit ćemo bolje i jače. Ali glavni podatak dobijete iz smrtnosti, mortaliteta. Svaka mrtva životinja treba biti nekako zabilježena. Neko to mora vidjeti, nekomu javiti i to se treba zabilježiti. Zna se mjesto, mora se znati uzrok smrti, onda za tu mrtvu životinju morate znati spol, morate znati ako mlada odrasta, dob, malo u tjelesnom stanju, eventualno druge probleme koja je imala neku patologiju. I danas smo došli da se nas dosta uvjeren da svaki medvjed u Hrvatskoj koji izgubi život, bilo od lova, što je najviše, ili od prometa recimo, ili na drugi način da padne u neku cisternu, ili ga nađemo ostatke mrtve u šumu, da je gotovo svaki zabilježen. I jako se čudim kad dođemo u neku drugu zemlju, bio u Rumunjskoj, kažem, eto mi gubimo u Hrvatskoj 15 do 20 medvjeda godišnje od prometa. Velike dvije trećine toga na željeznici, a jednu trećinu na cestama, ili autocestama ili običnim cestama. I uvijek je to tako uzbudljiva situacija. Ove godine se desilo prije mjesec dana da je u dva dana, dakle nepunat dva dana, 36 sati, su bile tri nesreće u kojima je stradalo 4 metra. I tu jedna je ženka koja je imala dva mlada koja su ostalo bez mame i tako. Svaki slučaj pratimo, analiziramo, kako, zašto, kako to spriječi, kako se može i svašta. No, onda dođemo u Rumunjsku, on pita koliko kod vas smetio da vam. Pa ne znaju, ne. Pa, čuo sam, jedan je tamo stradao. Dakle, niko to ne pokušava zabilježiti. Rumunjska je u Europi 10 godina prije nas, ne. Bugarska isto tako, ne. No dobro, onda mi njih učimo da ipak trebate imati interventni tim, pa ove strojovođe naučiti pa na cestama, gospodarske službe, da nekom jave, ne samo da gurnu tu lešinu tamo preko plota, u neki jarak i da se ne zna. A naravno, sve što je odstrijeljeno mora biti zabilježeno. To na nacionalnoj razini, ne da svak vodi svoju evidenciju koja se nigdje ne zbira. Eto sam, mi to imamo i od 2005. od kad radimo po tim planovima, svake godine bolje funkcionira i više nije strah da to prijavi. Jer uvijek su se bojali, a bolje da niko ne zna, jer možda sumnjali da je krivolo, pa da ne bude me pitao šta je, ali i za slučaj me krivolova saznamo. Druga stvar što opet ja nisam do kraja sretan sa inspekcijskim službama, koliko su oni bilje daju truda da nađu. Evo se znam ko je ubio, ali ne želi baš uvijek to saznati, ali dobro. Za medvjeda da sećam tako je malo krivolova, jedan ili dva slučaja godišnje, da to na populaciju ne utječe. Kod Vukara je bilo će krivolova, da ubije svako koji može. Evo, tu onda ide i ovo naše istraživanje,
gdje se mi bavimo, sada smo bili druga zemlja u Europi koju smo počeli, 1981. godine, bilo rečeno u uvodu, jer sad je to 32 godine, već 33, ja, kad smo stavili prvi radio odašiljača medvjeda u Hrvatskoj, a prije toga su samo dva medvjeda bila u Europi obilježena u Italiji. Doduše, nakon nas su krenuli veliki projekt Skandinavci, Šveđani, 86. i oni su do sad već obilježili 1000 medvjeda, to su strahovite novci koje mi nemamo, helikopterima, oni to radi što mi ne možemo, tako da ne možemo konkurirati, ali evo, barem smo bili eto, drugi u Europi, a prije toga samo u Americi, par godina prije toga su prvi medvjedi uopće obilježili Jelovstvo. I radili smo prvo ove, rekli starinske, onda sam se ja divio toj opremi, ogolice koje imaju sebi baterije i VHF planu liniju odašiljač koji pomoću prijemnika dobiti signal, ali morate s prijemnikom i antenom hodati po šumi, doći na pravo mjesto, dobijete signal, možete odrediti smjer od kuda vam signal dolazi, pa kad odredite te smjer iz više položaja, krećete se, evo, onda triangulacijom se zna gdje je životinja i dobijete jednu točku, to je puno posla. No, da bi obilježili životinju treba ju uhvatiti, to radimo pomoću ovakvih zamki od čeličnog užeta, sajle, omča jedna koja je zavezana za drvo, medvjed treba stati utor, to je sad opet dugačka priča kako se to postavlja i nadmudrivanje s medvjedom, sa mukom još veće nadmudrivanje, još si čudno, kad se uhvati, ovaj se uhvati, onda mu iz puške damo injekciju, projektil koji ima sredstvo za omamljivanje i kad to medvjed dobije za 10 minuta on zaspi, onda se može jedno sat i pol sa njim raditi, oslobodimo ga zamke, iznesemo gdje već mislimo raditi, to obradu, to je onaj najuzbudljiviji dio jel, toga rada, da ima cijela ekipa jedno sat i pol vremena posla, da životinju izmjeri, da uzme uzorke i da ju obilježi, radi toga smo hvatali. Da malo da pokažem tu proceduru, šta sve radimo, mjerenje koje uključuje vaganje, što je izuzetno važno, sve učim i studente svoje, jel, moraš izmjeriti, procjene ništa ne vjeruje. I mi medvjeda kad vidimo u zamce, moramo procijeniti koliko ima kila da bi odredili dozu koju ćemo mu dati da ga uspavamo, a onda kad ga uspavamo, onda važimo pa onda vidimo koliko smo fulali. I uvijek fulamo. Pa kod sveć imamo iskustva, ja sam do sad već uspavljivao po 120 medvjeda, uključujući one i u zomičkim vrtovima, nisu svi stirali, ali opet moraš isto tvarati, da znati ne. I onda se vidi kako se često promaši. A i kad gledam druge koji griješe, uvijek mi je zgodan primjer, Slovenac, pokojni je sad dr. Simončić, je bio šef jednog velikog lovišta, smežnik u Sloveniji, onda veli kad je on došao u to lovište, onda je zatekao knjige prije njih, Slovenci su uvijek sve pažljivo vodili, tamo 800 i neka, svaki ostreljeni metar, koga je ostrelio, koliko je platio, kako se zove i koliko je kila ima, ali su varali. I bodove, to je pažljivo radio, ne lovačke točke, trofejne bodove. A za kilažu je često bilo 300 kila, svaki mjesec je imao preko 300 kila. On je kupio vagu i radio tamo još 25 godina, jer nikad nijedan medvjed kad ima vagu nije imao više 300 kila. Dakle, kad se važe, onda su ipak druge dimenzije, imam još takvih primjera. Mjere se druge tjelesne dimenzije, imamo posebni obrazac i to se već dosta uvježbali da to i brže ide i da se mjeri na standardni način, razne duljine i opsezi, posebno šape, zubi, sve se to gleda. Zubi su vam posebno vrijedan izvor podataka. Meni je uvijek prvo kad medvjed zaspe, da mu malo otvorim usta i onda znate iz toga to mlade životinje, odrasla je stara već. Eto, recimo kod ove medvjedice se vidi da fale tu dva sjekutića, a vidi se da su vršci ovih voćnjaka malo već stupljeni. Znači ona je već tu negdje iznad 8. godine prema 10. I u biti su zubi medvjedu u prirodi glavni razlog koji ograničava njegov život. Znači, glavni razlog je metak kojeg će dobiti većina njih. Ne živi ni blizu, jel, ono koliko bi priroda im to omogućila, ali evo, po zubima se to vidi. Ali onda mi želimo točno sad, ovdje imamo uzorke. Jedan od važnijih uzoraka je jedan mali zubić. Ovdje na lumanje sam to pokazao da je jedan zubić koji uopće ne izviruje iz zubnog mesa, dakle nema funkciju žvakanja, takozvani prvi četkutnjak, on je odmah iza kočnjaka, mi ga sa zubačnim klještima izvadimo i važno nam je da izvadimo korijen tog zubića, to je tako mali, korijen je malo veći, i u tom korijenu, kad ga se histološki izreže i oboja, onda vrlo lijepo vidite linije, svaka ova linija je jedna zima. Znači, moja medvjed ima 9 crta, znači 9 zima, on je u 10. godini života. I to je, mislim, baš zub od one medvjedice što sam pokazao. Lijepo. Eto, mi sad od svih medvjeda koji lovci ucijele, svake godine šaljemo zube sad u Ameriku, nekad smo to radili tu, ali mi je to prekomplicirano, par dolara vam naprave po zubu, vrlo točno određivanje dobi,
Evo, ove godine smo sad baš dobili podatke za 100 medvjeda dobi. Znamo za svakog medvjeda u kojoj dobi je odstelio i to da možete vrlo dobro modelira populaciju. Sad imam kolegu koji završava doktorat na tom modeliranju, koja sam ima podatke o tomu što mi radimo i kakva bi to efekt mogli imati na dulji rok, za 10 godina, za 100 godina, ako ništa ne promijenimo i tako dalje. To je jedan važan podatak. Nadalje uzimamo uzorke, recimo brisove iz uha, iz nosa, iz anusa, iz vagine, različite gljivice i jako je važno uvijek uzeti krv. Ja se uvijek užasavam kad čujem da neki biolozi na nekim istraživanjima su neki životinji imali rukama, nisu uzeli uzorka krvi. Poljska je tako neku obilježili medvjeda, pa koliko ima pile, ja nismo izvagali, bio je pretežak. A imate uzorke, ja nismo ga htjeli bosti, ne. Sve takve stvari, ne. Dakle, mora se izvagati, mora se izmjeriti, mora se uzeti uzorak. Krvi danas je malo tkiva, danas to isto možemo sa krvi riješiti, čupate par vlaka za DNA, imate jedan izvor podataka, jedna tu životinju koju kasnije pratite, se znate, da pače, danas genetički možete znati, skopati ko je bil otac i majka, mnoge druge srodstvene odnose, genetički vidjeti je bilo. Dobite normalnu krvnu sliku, eritrocita i leukocita, dobite imunološko stanje kojim se uzročnicima, bakterijama, virusima, eventualno da životinja susvjela u životu. Možete dobiti biokemijske podatke. Danas gledamo i radioaktivne izotope, naravno i DNA se može gledati iz toga. Uvijek nešto mi novo izlazi, stare serume s 30 godina često kopamo iz nas frizera da se neko sjeti nečeg novog, masne kiseline, lipide ili tako nešto. Uvijek je vredno. Dakle, užasno je važno skupljati uzorke od sve. Očivi životinje od mrtve. I onda dođe obilježavanje, radi toga smo životinju uhvatili. Drugo godine smo stavljali, tetovirali jedan broj ovako u donju usnicu, jer se tu nije pigmentirano, nije crno, pa se vidi. Sad stavljamo mikročip, to je modernija metoda, to je sa psima, znate, pas i mačka, isto mora imati mikročip, tako stavimo mikročip i medvjedu. To se naravno ne vidi, ali se može vidjeti kod mrtve životinje. Stavimo usnu markicu na uho, koja duže ne traje dugo, jer se medvjedi u sezoni paranja duku, međusobno mužaci posebno, pa se grizu za uha i često griznemo komad uha skup s markicom. Ali ono najbitnije je staviti ogrlicu sa radiodašiljačem, uvijek malo premišljanje kako staviti dovoljno na usko, da ne padne spontano sa medvećeg vrata, da on ne skine. A on se trudi skinuti prvi par dana, dok se još to malo smeta, neko nikad nema nove cipele, ili se neko stavi nekakvi novi, nešto se nabode u sebe, ali onda se poslije navikne pa se više ne trudi skidati. Ali isto moramo paziti da ima dovoljno prostora, medvjed između proljeća i jeseni dosta varira u težini. Na jesen bude i 40% više kila ima nego negdje krajem proljeća. Treba to računa, a najveći takvi životinjak još nije potpuno odrasla, pa će još i rastiti, pa to uzeti u obzir, ali mi u okolicu tako složimo, na jednom mjestu ju presjećemo, pa će zahrđati žice, jer da ona odpadne u roku jednom dvije godine, ili danas imamo je moderni elektronički, pokazat ću ga, evo, na jednoj slici, uređaj koji jednostavno otvori ogrlicu, točno na dan i sat i minutu one koje su unaprijed programirane, recimo za 112 tjedana, naravno, za dvije godine. No, kad je sve gotovo, aktiviramo ogrlicu, isprobamo sa prijemnikom da to radi i kad mjede dođe u šumu s ogrlicom, sad je to čisto druga priča, taj životinja koje ulazi, to je privatni život, neki to etički je malo dovode u pitanje, u tom redu, možete vidjeti ko se tim bavio, jer danas se domože genetički, gdje možete vidjeti naš izmjer, pa nadje sve životinja jela, gdje je se odmarala preko dana, a gdje je bilo na kraju ako zimi, ako je ženka, u proljeće možete vidjeti da li ima mlade, koliko ima mladih, onda ponovo probate vidjeti pa koliko tih mladih preživjelo, sve ono što neće normalno te životinje ne bi nikad znali, vjerojatno nijedan podatak, većina medvjeda, što je biti u redu, to živi svoj život, da ih nikada nije čovjek vidio i pojedinačno primijetio. Ova naša ekipa vesela kad je novi medvjed obilježen. Studentice u to vrijeme sad u Americi, ove dvije od njih, ovo je jedan Amerikanac koji je tu godinu s nama radio, on je bio iz one ekipe koja je prva obilježavala medvjede u Yellowstone, ovo je bio direktor nacionalnog parka Risnjak, sad je u mirovini od Lanija, mislim. Ono, eto, tu je 40, trebalo bi pisati 42, da je bio uvijek raste, koliko smo mi pratili u Hrvatskoj. Oni pogleda kako su različite, ovo je jedna ženka mlada, Inga, a ovo je jedan mladi mužak, Frko, već vidite po licu, svaki je drugačiji, po ponašanju svaki je drugačiji. Ta individualna različitost medvjeda mene uvijek fascinira, različitim leptirima, gušterima, onda se oni
ponašaju na isti način, na isti stimulans koji im vi napravite, oni će na isti način reagirati. Sto put, medved neće. Čak isti medved neće na isti stimulans uvijek isto reagirati. To je, rekli bi, nepredvidljivo, ali to je zato i zanimljivije. Evo jedan isto veliki mužjak, Neno, imao je 200 kila, da bi svako od njih mogao pričati dugačku priču, jer sve što su sve saznali, bi jedna ženka, Violeta, sa stara ženka, da imao, pa su se ta dva međusobno pojavili i ona sljedeće godine imala tri mlada. Ovo je jedna najveća ženka, ili najteža, ili najdemlja ženka, vidite da je debela, Niva smo je nazvali po autu, Lada Niva, smo imali vrlo staru Ladu Nivu, pa nismo htjeli po neke studentici nazvati, jel? Lada Niva je bila tak stara da se sve spadala, a ova je imala sve zube već potrošene, sve jedno imala te mlada. Perfektna je bila. A ovo je jedan mučak, 250 kila, najveći koji smo mi obilježili, Ivo i tako. A onda smo, sad, neću baš svaku pričati, jer tam bi nas odrali, a ovo je najmjeniji kojeg smo, Miki, jel? On je bez majke bio, da su ga čak ljudi uhvatili, to me se nije sviđalo, i smo ga uzeli u ljudi, u lipnju mjesecu, u početkom lipnja, jer je bilo upitno da može preživjeti s majkom. Mi smo u ogolicu jednu malu doduše stavili oko vrata i preživio. I dokazali smo da može, to mi je važan podatak bio. I zimu je prvo preživio, kad sam isto mislio da ne može bez majke, no ono bi išao u bilog sa majkom. Čak je lip bilog na terapiju. A onda je sljedeće proljeće baš počelo na balon evolucije, tam su četnici počeli barijere, stavljati oko Josip do onom pojedunu i da nismo mogli pratiti. Ali dobro, dokazali smo da je preživio. I onda, naravno, kad životinja obilježena, šalje signal, mi ju pratimo, to vas dovede u područje gdje inače voda nikad ne bi došli, krenete prvo autom, pa onda idete nekom stazom, onda na koncu se krenete gdje normalno ljudi ne idu, ali to su ona najljepša područja. I to je bilo ono lijepo vrijeme, sad se promijenilo, da mi trbuh imao manje, jel? Ja sam stalno pentrali se, evo, idete s autom, pa onda hodate pod snijegu dubokom gdje se teško voda, gdje već treba doći, uvijek se penjete na vrhove, bolje signal kad se popne vrh Risnjaka, neko možda prepoznaje ovaj čeljezni kontač na vrhu Risnjaka, zato se penjali svaki tjedan, najmanje jedan put, kako smo bili tamo, ovo je isto masiv Risnjaka, nekde iz podnožja. A onda smo koji puti, kad je trebalo, kad nismo mogli naš nekog medija, da stavljali antenu na avionsko krilo i preletili sve to područje. To malo više košta, ali je bilo efikasno. Ovdje je granica sa Slovenijom, Kupa, cijelo do područje Velebice za 3 sata može obletiti. A danas se to promijenilo. Sad koristimo ove satelite koji su geostacionarni, jel, oko zemlje. Ima ih tako puno da čim aktivirate ovaj GPS, bilo koji uhvati najmanje 3, a koji bi 6-7 satelita i odredi položaj unutar jednog metra već danas. Sad je nasumična pogreška koja je vojska američka, jel, tuva simbola da bude i to je maknuto, tako da je vrlo precizno kad imate koordinate, jer idete po tih koordinatima, doći ćete točno na mjesto koje je zabilježeno. Jedno je problem da ogolica koju sad medved nosi, koja ima GPS uređaj, sad medved ima koordinate. Sad je problem kako da dođe do nas. I sad je to isto fino riješeno sa GSM sustavom. Dakle, ima tu i mobilni telefon unutra i ona šalje SMS poruku. I mi dobivamo svaki recimo 2 sata, ovisi kakvi su stvoriti, SMS poruku sa položajem medveda. To imate odmah gledati na ekranu kompjutera i ne morate nič tamo, jel? Trbuk malo više ne raste, ali imate više, puno više podataka. Gdje se ugolica puno skuplja, ovakva košta po 4000 eura, a ona starinska je 400 ili 300, čak ne eura nego dolar američkih, ali zato dobijete 1000 podataka. I tu je sad i uključuje, morate platiti još 500 eura, to više ovaj elektronički to zove za drop-off, da sama se otvori, ima tajner i sve fino kad funkcionira. I sad imamo takve ulice i manje za vuka i za risa, kako se i za manje životinje, tehnologija nevjerojatno da prijeti. Biti najteži u toj ulici je baterija koja mora biti, sad ovisi kakva je kvaliteta baterije, koliko ona izdrži, koliko ćete dobiti podatak. Ja sam s tim tada oduševljen. Mi smo, eto, 2002. godine, prvog takvog medvjeda obilježili i opet smo bili u zone Šveđane, prvi u Evropi koji smo stavljali na medvjede i sad stavljamo samo takve ogolice, da smo već obilježeno 16 medvjeda sa GPS, GSM ogolicama, kako ih zovemo. I to je stvarno krasna metoda, da ću neke fingere. No još malo druga stvar, osim položaja životinje, vi signala možete aktivnost odrediti. Znate da li životinje trudu kad slušate signal miruje ili se kreće, aktivna ili pasivna pravda. Po zimi je to čak i malo lakše raditi jer su ona manje krećaju negdje u brlogu pa su onda mi napravimo ovakav neki brlog, šator, tu antenu vani, u šatoru su lijepo u vreći, imate ovaj prijemnik, odslušate signal, ono mali alarm, za 15 minuta vas probudi,
odslušate, zapišete i opet spavate 14 minuta. Nakon 2-3 dana vam je cijeli sve tako fino funkcionira na 15 minuta u životu. Pa smo se dobili vježba. Onda čak i ujutro imate lijepo materijal za napraviti čaj ili pošto hoće za doručak, te su to bila vremena, a danas se sve promijenilo. Danas vam satelita pljunu tih podataka i smo iskupili dakle 4 na sat, oko 72 u 24 sata i da skupite 1000 tih podataka o aktivnosti, ne bilo puno moći ovog provesti. A sad dobijemo, skidam te podatke iz ogolice, pa skida veli 90.000 podataka, kod jedan put, iz jedne ogolice. Neusporedivi broj podataka, naravno i časopisi postoji zahtjevniji, ne, više ne bi mogli publicirati neke rad sa 1000 nekih takvih jedinica, nego se radi na 100.000, ali tako to ide. A smo i ono vrijeme bili pionjeri i to smo objavili i na osnovu toga smo donosili odluke šta se može, šta se ne može, šta je dobro, šta nije dobro. I mene da pratimo, je to na starinska ogulica dok nisu pukle ove žice i onda je gotovo. I onda skupite sve podatke, uključi sve što ste skupili od tog medija, dakle šta negdje ostavio, što ste vi pažljivo gledali, bez obzira što medija to to misli, i studenti i studentica na crtama, naš doživljaj ovoga viđenja našeg istraživanja. Ne? I onda imate posla to sređivati, to je malo podataka, o kretanju medija. Velike razlike mužjaka i ženke, ovo je ženka, vidite, ova ženka je, jedna stotinja, 120 puta smo ju locirali, na 100 kvadratnih kilometra sekunda. Ovaj mužjak je sa jedno 60 ili koliko položaja već bio preko 200 kvadratnih kilometara. Što smo odmah ustanovili da su ta kretanja puno veća nek smo mislili. Danas sa GPS, GSM-om imamo prosjek da su ženke imaju normalno stanište između 100 i 200 kvadratnih kilometara, a mužjaci od recimo 200 pa i do 800 kvadratnih kilometara. To je zasvim uredno, čini nam se kao to puno. A kad gledate u Skandinaviji ili u Aljasci ili u Kanadi, pa medvjed treba 10.000 kvadratnih, puta u polarni medvjed. Nevjerojatno, dakle, ovo što se nama čini puno, jer kad počnem raditi u Nacionalnom parku Plitvička jezera, recimo smo popratili neke medvjede, pa on ode negdje daleko iz parka, to tamo područje koje ne zamišlja da će istaći u osnovi, pa smo se jako čudili. No, međutim, kad bi to uspoređivali sa Skandinavijom, onda su sva ta kretanja mala i zapravo to pokazujete da stanište vrlo kvalitetno, pa nema već baš tako jako daleko da zadovolji svoj životni prostor, pa se ipak kreću na velikom području. Ali ono što je važno pokazati, smo Plitvička jezera, u ono vrijeme ovo je bila granica, ovi svi medvjedi koje smo u ono vrijeme pratili, svi su izlazili iz parka. I su oni imali svoje medvjede, iako su bili uvjereni, mislili su da imaju, kad je ova medvjedica Lili koju smo prvo pratili tu i zašla malo izvan parka bila prava, pa smo to upravi pričali iz direktora, pa idemo ove naše rangere, onda su izvali čuvari, jel, nova riječ rangere, idemo i slati po tebe unutra, tamo najde van iz parka. Ne. A sad smo svakako medvjedi idu, ne, nije park nikakva granica za njih. Ne. Iako im je razlika, vani je lov i tu su hranilišta, lovci i da plaće i mame na to granice i ostrelju, ali dobro, tako je. Ali evo, i naše istraživanja su dala dodati argument da je park sad povećan za 100 kvadratnih kilometara, sa 200 kilometara je povećan na 300. Tim opet nismo postigli da imaju svoje vlastite medvjede, ali ipak je puno veće područje zaštićeno nego što je bilo prije. U Nacionalnom parku Istnjan, koji nam je bio druga baza za istraživanje, u to vrijeme imao samo 30 kvadratnih kilometara, nisu se ni čudili, njima je bilo jasno da ti medvjedi izlaze iz parka, da pače ovi su sve položaj u Sloveniju, idu, dakle, u ono vrijeme to bila Jugoslavija, ali svejedno, ne. Danas znamo da ti medvjedi iz Slovenije idu u Hrvatsku i obratno, kao što idu u Bosnu i Hercegovinu i obratno. I Nacionalni park Istnjan je nakon toga poduplan na 60 kvadratnih kilometara, što im je opet jako, jako premali i to je ona glavna jedna premisa, gotovo Amerikancima tu poruku i kažemo vi ne možete štititi velike zvijeri u nacionalnim parkovima. Posle u Evropi, ne može biti u Evropi nacionalni park niti veličine Yellowstone, a ni Yellowstone nije dovoljno velik da, da ima svoje vlastite medvjede koje ne bi izlazili van. I Amerikanci pomalo shvaćaju, nema već je u granici parka nešto zaštićeno, a iza toga nije. Nego, vjeri, trebate štititi gdje jesu, gdje, gdje ih možete trpjeti. Dakle, ne ovdje na trgu pana Jelačića, vjerojatno, ali se možemo dogovoriti gdje ih imamo i u Hrvatskoj to, bar za metod da to dobro funkcionira, pa druga je malo manje. Ali to su ovakve neke detalje. Danas to ide sa geografskim informacijskim sustavom, GIS, jel, Geographic Information System, to je ova jedna karta koju dobijete bez da išta radite, to vam stiže, vi se izaberete kakvu ćete ikonu izabrati za nekoga medvjeda ili vuka, da recimo, ovo je mjesto Lofre, znate, ovdje je Omladinsko jezero, Gorski kotar, ovdje je autocesta. Ovo je Medved Marko kojeg smo pratili tam 2005. i 2006. Pa jedan primjer,
On je za 6.6. te godine u 3 sata i 1 minutu iza ponoći bio ovdje, onda isti dan je u 9 sati i 1 minutu bio ovdje. Ali onda je, ne znam, tu opet neke isto 26.6. u 23 sata je bio ovdje. I u par dana je bio sa svih strana ovoga jezera, sa svih strana mjesta Lokve, da ga vjerojatno niko nije vidio. I to nije jedini narodno medijet koji je tamo. I to je ono najljepše što volim naglašavati, da su medvjedi svugdje okolo, da kao ljudi to tamo i znaju, i uglavnom ih niko ne vidi. A onda se nađe jedan od tih medvjeda koji iz nekog razloga u većini da je zgodno traži hranu kopati po kantama za smeće koje nažalost postoje tamo i nisu spožene kako je dolazit. Pa onda je taj veliki problem, i onda ga svaki dan neko vidio da počne pričati da je invazija medvjeda, previše medvjeda, zapravo svi vide jednoga, a oni ostali 100 koji su isto tamo okolo, nikad niko ne vidi, to nije problem. No dobro, ovaj Marko je bio baš odan primjer, još ću malo o Marku pričati. Ali ovdje imamo drugi jedan nalaz iz tog, znači, satelitske telemetrije u Lici. Jedna medvjedica, je pratili smo zelo kratko jer su krivo lovcu ubili, sram je bilo, ali dok smo pratili, ona je mnogo puta prešla ova crna linija željeznička pruga u Lici. Mnogo puta je prešla ovu cestovnu ličku magistralu. Ali ovdje je autocesta, ono je bilo vrijeme baš nova napravljena. Onda je to sa nekoliko puta vidjeti ovdje do mreže autoceste i nikad nije prešla. Dobro da nije, pa i ne želimo da ide na cestu. Ali da je išla malo dalje, ovdje tu je jedan veliki tunel, Lasina. Da je išla malo simo, tu ima i one zeleni most gdje je mogla preći. Ali nije to vrijeme našla i vrlo se evidentno iz ove slike može vidjeti da je autocesta utjecala na život ono prostor i kretanje tog me. Vjerojatno da nema ceste, ona bi vjerojatno imala neke lokacije i ovdje, no nije bilo. Nije stradala na ceste, nego mjesta. Ali to je jedan pokazatelj kako čovjek sa svojim strukturama utječe na kretanje te životinje. Ali jedan drugi medvjed, opet taj Marko, koji tako lijepo volim pratiti, to je drugi koji smo pratili sa satelitski, on je ovu autocestu Zagreb Rijeka, ovdje kod Jelnica, to je zeleni most, on je prvi koji smo napravili djednim, 32 puta je prešao preko tog mosta, još jedno dva puta prešao ovdje kod Kolubinjaka, ispod autocesta. 34 puta je prešao cestu i on je, pogotovo u sezoni parenja, išao ovdje daleko na sjever, je tražio neke druge ženke, a mi smo ga ovdje bili obilježili, ovdje kod Bjelolasice, izvrno. Ali taj medvjed je, opet, poseban slučaj, se kretao po ugornom području, ovo su to kvadratni kilometri, sve to Marko prešao, ne? I ovdje je oko Lokvi se kretao i išao je ovdje prema Moravicama, ovdje bi oko Bjelolasice, a vrlo zanimljivo je se desilo 2006. godine u rujnu, se ovdje desila na pšenička nesreća, prigodno se odlaša 7 vagona pšenica, šta se pšenica prosipala, i naš je medvjed, kako je znao, neko mu je SMS poslao do Vuda, u jednu noć otišao tu. Vidite, to se dugo držao, dugo ta pšenica nije nestala. I nije samo on bio, ljudi su tam gledali po 7 medvjeda je prolazilo, svaku noć. A po danu su ljudi prolazili sa košarama i kantama nosili pšenica, po noći medvjedi. Jednog je ovako obazio, ali nije našeg Marka. Zato što je još zanimljivije, nakon par tjedana kad je ta pšenica nestala, ja sam došao tamo gledati, onda je pšenica pomalo nicala, makar je to bio rujan. A kad više nije bilo, onda je medvjed počeo ići u onom smjeru, točno kako je željeznička pruga. Kod ne tražio po pljuzi, podreš negdje ste neki vlak prema njome. Počelo mu se sviđati ta ideja ranije. Bilo bi zanimljivo da, to je sad moja interpretacija, može biti skroz krivo, ne znam šta je radio, ali evo, dakle imate svašta u tim životu životinja nalazimo. Jedan drugi medvjed, kako se zvao, Slavenja mislim, obilježimo kod Kleka, kod Ogulina, jednu noć je otišao do Plitvičke jezera, do Prošovskog jezera. I tamo je probao jedno poslije podne, na samom drugom Prošovskom, ne znam se kupao ili nije, i drugi dan se vratio na 53 km zračne linije, on prešajbao u jednu noć i pol dana. Po zračnoj liniji, ali vjerojatno je više prošao. Svašta da potkrijete na ovaj dan. I onda možete spajati pojedine točke, ove po dva sata, sad možete uzeti manji broj točaka, kada će prirodka gužva nastane, a i ovdje se onda vidi da postoje neke gužve. Ovo je bila pak jedna medvjedica. Dora. Ona je ovdje volila biti jer je tu hranilište. Dakle, uvijek je dolaze na ova dva mjesta gdje je lupci hrane medvjede. Onda vidite, pravi neke izlete, ovdje je izložila, pre zimu provjela, onda opet zna gdje su hranilište. Dakle, na taj način čovjek utječe na medvjede. Općenito, iz svega toga saznamo nešto o staništu medvjeda, znamo kak se medvjed snalazi, šta traži u koje doba, eto kao gresa u proljeće, područje gdje ima svježe zelenja, u jesen traži u zelo bukove šumi, područje gdje ima bukvice, koja je tako glavna rana za zimovanje,
izgradnju potkožne mase da bi preživio, ali medvedu hrana je spilja, može biti svugdje. I to je glavni razlog da je medved inteligentna, spretna životinja koja puno zna, puno nauči i mora naučiti životinje. Ne dobiva to znanje rođenja. I ako ide u krivu školu, a ga ljudi odgoje, onda to neće znati, onda će biti problem. Ne? Evo, medved ide, svaki kamen će okrenuti. Ispod ovog kamena će možda naći jednu bujavicu, pužića, neke ličinke, neki bilj, različnjak, ali ne, smrc pojede i ide dalje, okrene drugi kamen. Dođe do nekog drugog stavla, da spopa malo oko korenja, može će zvući mravinjak neki, će naći ličinke mrava, ili će pak neki osinjak raspopati. U tom osinjaku će pojesti ličinke osa. Nema meda, naravno, ali ličinke su njemu važne. Pa i kad medved napadne pčelinjak, što je to, poznat taj slučaj da medved voli razbiti pčelinu košnicu, i onda kaže, jede med. I iz toga je došao naziv. Med vjec, jel? Čak u starim zapisima, to sam baš u prirodi našao, jel? Se sjetite, je priroda časopis, u prirodu podružba, pa se tomu pričamo. U starim brojima pisalo med vjec, ne to ovoga vr. Znači, med vjec, jede med. I toga to je dalo naziv medvedu. A med je zapravo više ličinke jede. Treba bi zvati ličjet, jel? Ličinko jede, ne? Ali smo ga nazvali medojet. Dobro, nema veze. Proteinicu mu važno u svakom slučaju. Zanimljivo je da medved, koji je zvijer, mesožder po tjelesnoj konstituciji, preko 90% svojih prehrambenih potreba zadovoljava biljem. Samo 5 do 10% je animalni proteini i od toga je velika većina beskralježnjaci, te razne ličinke, jajašca, kužići, bujavice i nešto od lešina. Vrlo malo on nešto ubije, pogotovo divlje životinje, a to je druga priča, dugo bi trebalo. Ali glavno hrana može biti svugdje, mora biti znati gdje to može biti, mora biti spretan kako doći do nje. A kad je ove grobnice sazrio, on mora biti spretan vješt sa usjecama i jezikom da jednu po jednu pomljacka i da se uspije napuniti želudac. Ja znam, kad ja to prvam jesti, ono, cijeli dan to skupljiš i na koncu imaš plave prste i jezika, a ideš jesti i ljučat da osmino, nešto ne žladno. A medvjed se uspije nahraniti čak i potpuno masu složiti, jer je vješt. Dobro, ko jede nešto višća, njega to puno ne nervira, ali vješt je. Maline jede. Evo, ušitvo neki malinjak, bilo još nešto malina, ostalo se ostalo medvjed satio i našli smo izmet medvjeđe. Taj izmet je bio kompletno, ove sitne stvari su koštice od malina i miriši isto kao malina, perfektno. Medvjeđe izmet uvijek lijepo miriši. Znači, to biljke jede. Znači, on se je najao malina iz Demokonski ovdje. Jeo. Onda, pa on se često odmara, eto, ovo je baš sad ležaj ovdje, baš je ta tema sad. Eko danas je negdje mirno legne, da pravi si ležat, to je jedna studentica koja je magisterij napravila na tim medveđim ležajima. Vi, kako medved izabere mjesto gdje će se preko dana odmarati? Uvijek volite da mjesto gdje ga se ne može iznenaditi, a da on ima kontrol. Dakle, ovako neko sušeno drvo ili kod nekim stijenom, neki guštik mali, mi smo izračunali. Kod to je nemoguće kad imate okolicu, antenu, pratite ga, jel? Doći na bliže 30 metara. Pa god pazite da ne spukne neka gnjančica pod nogom, mislite na smjer vjetra, naravno šutite i tak, za 30 metara on se digne i samo mu tuje vidite kako bježi. Mi ako je ženka, želimo vidjeti da li ima mlade, često vam se desi da ga potjerate na 30 metara i niste mu mogli vidjeti jel ima jedno, dva, tri mlade, a nešto je bilo uznije i ne vidite. Tako pobjegne. Ne napada, ali to je dobro. No, onda smo analizirali te ležaje, onda smo došli do takvih podataka kako on to provodi dan. Po noći je više aktivan i najviše pojede po noći, a druga tema je da smo mi analizirali kvalitetu staništa, objavili rade oko toga s obzirom na vremenu, proljeće, ljeto, zimu, s obzirom na kulture koje ljude radi, ceste, ali sad ne bi ja to previše tu ima da se priča. Sam uključio za medve da je najbolje da je čovjek što manje prisutan. No, posebna priča za medve da je brbog, gdje će provesti zimu. I to nije onako kako sam ja vjerovao i kako ljudi vjeruju da ono po zimi medvjedi odu u brlog i provode zimu spavajući. Nego se može u svako doba godine naći poneki medvjed da aktivno hoda. Odnosno su to mladi mužjaci i ti mladi mužjaci ako baš malo više snijega pa nisu će par tjedana bar negdje vjerovati, zaleći, možda ne u pravom brlogu, negdje u nekom muštiku i pobirana neke smeke ili jele i mir. A to nije ona prava hibernacija. Iako medvjedi jesu, ja to jako tvrdim, pravi hibernatori, to znači da po zimi ništa ne jedu i ne piju, čak ne uriniraju, ne deficiraju, što je bio metaboličko čudo. Ono što je još veće čudo, kako inzulin funkcionira, kako promet kalcija reguliraju, da im se kosti ne budu porazne. I povrst svega toga je glavno čudo da ženka u to vrijeme još i rađa mlade. Rađa mlade duše vrlo male, od 300 grama,
nego u sječnju, kada je najgore uvjeti, kad ne može ona ništa jesti biti, onda ona hrani te mlade, to ćemo doći kasnije, idemo sad malo u Belovu, kak ta reprodukcija. Sve se tu dešava u toj hibernaciji. Rad srca se smanji, temperatura se smanji samo malo, sa 37 na 32-33 stupnja. Ne ide poput hrčka, poput ježeva na 3-4 stupnja plus, nego samo za 3-4 stupnje se smanji normalnoga i opet uspjeva dobro kompenzirati. No šta sve medvjedu može biti prvo? To su obično ovakve male pukotine u stjenama, nisu ove velike špilje. Mala mora biti tako da on svojom tjelesnom toplinom sprečava da postane teže hladno, da temperatura baš ne padne ispod nula. Koliko su to pogotovo tako uske da ni ono vrijeme ja nisam se mogao uvući kao ovog studenta koji je slučajno bio mešavi na špagi spustili unutra da izmjeri brlog. Ne? A onda često iskopaju ovako između korijena stabla i do njegovog prostorijica unutra, puno posla iskopati, ali znaju šta hoće napraviti, unutra slože lijepo lišće ili vjančice ili suhe trave, da to fini debeli mekani leže, baš je lijepo pripremi, to je da je koncepcija jedna strategija, kao to dabar gradi branu, ili termitnjaci gradi, tako i medel zna šta radi. I onda mi kad pride dode, mjerimo ulaz, širinu, visinu, duljinu hodnika, sve to u jedan obrac sad pišemo i iz tih mjera smo još dosta objavili. Vrijednih podataka, ja mislim. A zato nam to glavni argumenti što treba čuvati medvjeđa brložišta od raznih intervencija, na primjer od tih vjetrovih. Gdje će medvjed na kraju bilo? Recimo, ovo jedna stjena, zove se Hajdova hiža, to vam je ovdje kupa, tamo je blizu Brodna kupa, ovdje je mjesto potok Bjela Belica, i to je 600 metara, tu gdje ja stojim do kupe, ovo preko je Slovenija. I tu su tri naša obilježena medvjeda prelazili Brodovi, koji smo u nacionalnom parku Istenko obilježili, ali su znali da im je tu najbolje došli na kraj Brodovi, ako tu zabilože, da ih niko neće cijelu zimu smetati. Ako oni čuju promet na cesti, čuju muziku tamo iz kuća i iz sela, znamo ono vrijeme je Lepa Brena, to je bilo. Slušali smo Lepu Brenu po zimu, znači šta si medvjed mislio o Lepoj Breni, ali zna sigurno da mu neće doći u Brodovi. I onda je on zadovoljan i miran. A onda u proljeće kad medvjed napusti Brodovi, mi ga nađemo i eto, sad sam u Brlogu, jednom koji je ovdje na ovoj jednoj strmini, i to Brlog je krasan pogled, me da ima kontrolu, vidi cijelu Sloveniju i trećinu Hrvatska. Ne? Sve ima pod kontrolom i ne može ga neko lako iznenaditi. Iako i medvjed može fulati, isto tu negdje se desno jedno mjesto smo našli Brlog koji je u siječnju poplavio, jer su bile neke jake kiše, snijeg se topio i medvjedica Inga naša je napustila, da je Brlog napravila si je drugi koji nije bio poplavljen i nije imala mlade te godine, možda je baš izgubila. Znači može fulati, kako god medvjed zna šta hoće i pazi, ali može pogrešiti. To su malo podaci o tim brlozima, kako smo napravili srednje vrijednosti, uvijek postoji taj ležaj u jednoj glavnoj prostoriji, pa neki tunel do nje i nekakvi kao balkon ili nešto ispred, što je najčešće zemlja koju su iskopali iz toga brloga. I to je sad ta fantastika da u to vrijeme ženka rađa mlade, ovo je već mali negdje krajem ožujka ili više je to već travanj, kad ima jedno 4 kile, kad izlazi van s mamom iz brloga, u to vrijeme i majka napušta brlog skupa sa mladužem i uspjeva hodati za nje, malo se još konturio, ne zna dobro hodati i naravno totalno visi o majčinom mlijeku, a to je fantastičan napitak. Medvjeđe mlijeko je najkvalitetnija hrana na svijetu, 24% sadržaja su masni, a 12% proteini. Eto, ovo mlijeko to mi kupujemo kravlje, pogotovo pakirano, jer ima koliko 2%, 3-4% masti proteina još manje, ne? Eto, medvjeđe mlijeko ima, četvrtina medvjeđe mlijeka je mast, jedna šestina je hidrosmina su proteini. I sve to mlijeko napravi bez da išta jede i pije. Isključivo svoje zalihe masti. To je posebna mast, tako da ona žuta mast koja je bila kvalitetna, da to nije toksično i da ona ne dobiva jake toksične posljedice i to uspjeva. Jer mast razgradnju daje i vodu. Fantastično funkcionira. I uz tu hranu medvjedići svaki 10 dana udvostručuju tjelesnu masu. Rode se sa 300 grama, za 10 dana ima 600, za 20 dana 1200 i negdje početkom zdravlja ima 4 kile i može hodati za malo. I onda je druga tema, koliko tih mladih ima? Može biti da je jedan, ali puno češće su dva, a često su i tri. Tri su puno češće nego jedan, tako da kad se to stavi u grafikon, ovo su opaženja koje smo imali, nešto preko 100 legala, eto, bilo ih je 15 sa po jednim, najviše je bilo sa dva, ali bilo sa tri, pa čak i sa četiri nekoliko, tako da vam je prosjek ispao 2,39, skoro 2,5 medvjedića po legu, što je najviši broj u svijetu. Negdje u nekim dijelovima Južne Švedske su našli tične brojeve. Recimo u Aljasci je 1,8 i u Italiji, u Španjolskoj isto, ispod 2, 1,9 prošljen broj. Po naši medvjedice rađaju skoro 2,5 medvjedića. Ne prežive svijet. U drugoj godini
ona vode te medvjede će dve godine, dakle sljedeće proljeće ima iste mlade, ne friške, jel? I onda prosječna brojnost legla je malo ispod 2, 1,9. Znači neki ne prežive, ali opet je to jako puno, tako da praktično svake dvije godine, a dvije mjeseci imate dva nova medvjeda, jednogodišnje prosječna, dakle, reprodukcija je dosta. To je sve bilo ova monitoring istraživanja. Ove ostale točke ću puno brže ispričati, ali su jako važne. Lov, naravno, jer se lovi metoda. I sad kad je striktno zaštićen, kroz te derogacije, kao što sam rekao, umori. I to je bilo dosta važno, kad smo radili menedžmentplan, da ja uvjerim i lovce i druge, da ne može samo lov biti glavna stvar u menedžmentplanu. Da je to jedna od metoda da se istražno gospodari, to danas štima i svi se slažu i mislim da je to dobro zadovoljstvo. I za lov medvjeda imamo proljetnu sezonu koja je sad završila u svibnju, jel? I onda će početi opet rujna, odnosno početkom listopada i traje do 15. prosinca. I onda mi odredimo prosječno 10% populacije da se može odstrijeliti. Znači od 1000 medvjeda 100. Iako ne po zadnje dvije godine smo čak 120 odreživali, jer smo htjeli da malo spriječimo dalje rast. Sad ovisi nekim područjima je to manje od 10%, nekima i više, opet lokalno visi šta želimo postići. I to smatramo da je stvarno broj koji medvjedi mogu podnositi taj gubitak, što je recimo za američke pojmove puno. Ali mislim da je 3-4% najviše što populacija može podnositi u Skandinaviji, su izračunali 7%. No, eto, iako naši lovci na kuću ne ostavili 10% pokazat ću vam. Evo, lovi se sa čekom u hranilište i ovo je, recimo, do zadnje podatke, ali slično to ide. Ovo smo odobravali, 80, 70, 100, 100, a ovo su ostrijeljeni. Dakle, nikada nije ostrijeljeno koliko je bilo odobreno. I to mi se zapravo sviđa i to uzima kao argument, ja koji nisam lovac, kako lovci zapravo rezoniraju, logično. Nije lovcima stalo da ubiju medveda ako imaju priliku, dozvolu i mogućnost, nego im je zapravo stalo da prodaju medveda. I onda kad ih pitamo, pa zašto ste odstrijelili 86, a ne 100 medveda, ili opet ili 64, a ne 70, ili koliko god je razlika, pa da kaže, jer nismo imali lovca pravoga, jel, koji će kupiti tog medveda. Ono ga neće ubiti, makar bi ga smijenili, jer novce dobiti. Jer to onda dođe ona stvar ponude i potražnje. Zvuči to više novaca, za to medvjeda koliko imamo. To nam je konkurencija, recimo Rumunjska, gdje su nešto jeftiniji, još veća konkurencija je Kamčatka od Rusije, gdje su puno veći medvjedi i za novce za koje bi platio lovac jednog velikog medvjeda kod nas bi tamo mogli ubiti još puno većeg medvjeda, za iste novce, kada je to malo, ali još uvijek ima, to tržište postoji i dok postoji to za medvjeda dobro. A s druge strane isto se desi da je lovac doće, ali tu noć pa se dođe takav medvjeda, lov kod nas je tako dvije da on lovac kaže hoću medvjeda, ja ću za 5000 eura, znači to je manji medvjed. Najmanji medvjed je mislim oko 3-4000, pa onda cijena ovisno o veličini, o broju tih dobrenih točaka, ide i do 15, pa čak i do 20000 eura. Za jedno lovačko društvo ostavili jednog medvjeda za više od 10000 eura, oni su riješili sve svoje dažbine prema ministarstvu da plate svoje terensko vozilo i još i par 2-3 kuluma mogu naplatiti od tih novaca i njima je medvjed glavna izvor prihoda. I ako nemaju filiku od tijelih medvjeda, onda ga neće ni htjeti imati. Tako da je to pozitivno, iako eto se mi čudimo zašto ne ostvarimo. Onda mi znamo da medvjedi se davi na drugi način, a to nije ono što želimo i planiramo, nego što očekujemo. I tu se trudimo da toga bude što manje. I tu se desilo u par godina da je stradalo više medvjeda nek smo očekivali, ali kad se sve skupa zbroji, eto, to je negdje oko 80% ostvarenja plana, što je opet u redu. Mi sad postižemo da ih manje medvjeda stradava na drugi način. Prvo je krivolova bude manje, a drugo je stradavanje u prometu. No, u ovom načinu lova, kakav je u Hrvatskoj legalan, a takav je u Sloveniji, Slovačkoj, Bugarskoj, Rumunjskoj, dapače, ali nije recimo u Americi, nije u Švedskoj, da medveda prihranjujete i na tom hranilištu ga se odstreljuje. Za to prihranjivanje je tema za sebe, tom bi ja sam opet mogao posebno predavanje držati, jer ima naravno pozitivne učinke, jer tu privučete medveda, onda su hranilišta daleko u šumi, ljudima se na taj način medvede odvuče od naselja, ali na drugi stran ipak mi tu navikavamo medveda na ljudske izvore hrane, kako ta hrana nije smeće, nije jako, jel, mirisna čovjek, ali zna medvjed da je to čovjek postavio, da pače, već medvjedi znaju vozilo koje doprema tu kukuruz ili repu ili jabuke, šta već mu voze, i kad čuje to vozilo, onda ide vidjeti šta je danas dovezano, zna on da je to s čovjekom povezano. I koga se naravno lako odstrijeli, i može se odstrijeliti točno da ovaj lovac zna
a hoću tog medvjeda za 8000 eura, da ovaj lovni stručnjak, lovnik koji je kraj njega, već ima dobro iskustvo, još tam zapiknu jedan kolac koji ima ono crno-bijele od 10 cm ove predjelke, pa vidi visinu grebenu i on toga dosta dobro zna procijeniti, da stvarno kad medvjed bude ubijen, da ne spadne da je cijena duplo veća, pa da ovaj ne može platiti, a ne možete više na medvjeda oživiti. Ako mi se trude jel, to dobro razviti, recimo u Rumunjsku je to otišlo do perverzije, oni tam medvjedu obese neko meso, onda kad on dođe, oni to meso dižu u zrak sa bitlom iz kućice, onda točno ima skalu koliko je visoko, onda kad on još možeš docagnuti, onda vidi medvjed ima 2 metra i oko 15 cm, onda odmah ima skalu koliko je to vodova i koliko to košta. I onda lovac odluči po dućanu, jel? Hoćete kupiti ovu flašu vina ili ovu, kupio ili jeftinke, hoće popucati ili neće. Negdje čak i reflektore stave svjetlo da može i po noći pucati. No, u nas nije to tako do perverzije otišlo, ali funkcionira. Ali ima to i negativne učinke koje, eto, neki vole ignorirati, ja mislim da počeli su ti negativni utjeci biti sve veći jer se tu skupljaju više medvjeda, što inače se oni ne rade, pa su počeli štjeti na šumu okolo tih hranilišta, jer dok jedan veliki klopa, onda ovi mladi su nervozni i gladni, pa vizu koje vrde veća. Ne se to sviđa jer nazivamo onoj kambijski sloj koji je sladak, pa možemo guliti da veće malo širije je posuda. Tako da trebamo malo razmišljati na dulji rok, naravno ne može se prekinuti hraniti, to bi bila katastrofa naglo, ali se mora to bolje još jače ograničiti. Sad je malo ograničeno, trebalo bi jače. I Europa nam sad, to je za najveći štos, zabranjuje hranjenje medvjeda sa mesom, odnosno specifično sa mesom preživača. Krava, ovaca, koza. Zašto? Jer se boje da te životinje mogu imati prione, da, pravlje ludilo, fungiocijalnu encefalopatiju, dakle, luda krava, jel? Pa onda ako bi medvjed jeo ludu kravu, onda bi to moglo biti ludi medvjed, što nikad nije niko zabilježio, ali Europa je zabranila to. Jer se onda mislim, ljudi jedu medvjede, pa bi medvjedi jeli lude krave, pa bi ljudi jeli lude medvjede, onda bi ljudi lude. To se nigde nije desilo, nigde zabilježeno, ni u pokusu, ni nikak, ali evo, tako su propise donijeli, sad se mi bojimo da im kaže da je to glup propis. I da pravo su dobili neko pismo iz Europe, nakon dugo čekanja, da kažu da ipak možemo mi sami odrediti, jel, šta ćemo raditi. Ali preporučuju da ne hranimo se ipak tim kravama, ajde u redu je, mogu jesti ticeke, svinje i ribe i svašta i naravno biljnu hranu, ali da se medvjedovo meso može jesti. Jer danas kod nas otvore se rani i ljudi vole to jesti medvjedovo meso. Ja baš ne volim, ali ima svoju vrijednost i dodatna je vrijednost. Šteta je medvjedu smanjiti vrijednost, a ostane samo vrijednost krzna i gubanje, a da se skine meso. Eto, dugačka priča. Da sam više pričao o tome sam mislio. Ali eto, to prihranjivanje omogućava na medvjedu koje vrlo rado dolazi od tu metru, da je uvijek čisto, da se lijepo vidi, mjesečina, kad se ga osvjetljuje. Sljedeća velika priča je za mene izuzetno važna, to sam u početku počutim, zaštita staništa. Mi smo stavili u naš plan da bilo kakav zahvat u staništu mora biti procijenjen s obzirom na utjecaj na medvjeda. I to je dobro štimalo kod ovih cesta. Kad su se radile ove ceste, prvo do Rijeke, a onda od Bosiljeva do Splita, pa i dalje sad se radi do Ploča, već se podalo skoro do Ploča, uvijek smo radili analizu kako to utječe na divlje životinje, da li fragmentira stanište, da li im ostaje dovoljno mogućnosti da prelaze trasu ceste. I gdje god nije dolazilo, ili smo trebali da se napravi neki vijadukt ili tunel, veliki tunel klasi na 2100 metara ulicije, napravljeno smo to tražili da bude prelaz za životinje. A dodatno su još pravljeni ovi zeleni mostovi, koji sad trenutno imamo 11 u Hrvatskoj, najmanje je, bit ću malo još kratko odmah. Dakle, to smo puno postigli i sad nam dolaze cijelo vrijeme, sad su bili neki Turci, prije su bili Gruzinci, a dolaze nam i Amerikanci, Austrijanci su po našem modelu napravili već jedan zeleni most, vidjeti šta smo napravili, kako to funkcionira. Sada smo postali primjer ne samo za Europu, nego za svijet, pogotovo kad se govori o zelenim mostovima za velike zvijeri. Austrija, Švicarska ima ti zeleni most, ali su to uski i mali za druge životne, divne svinje, sene, jelene. Mi također želimo da, znači, kad se šumom gospodari bude tako da ne napravi šumu onako kako je za medvjeda neplana, kao što je recimo u Austriji, Švicarskoj i Njemačkoj. Poljoprivredu, tu želimo da se ne desi, što se u Sloveniji desilo, da su davali subvencije za držanje ovaca u teritoriju medvjeda, pa su dobili gnjezda štete od medvjeda i onda nakon toga to država teško plaća, ljudi mrze medvjede i sto problema iz toga izašlo, zbog jedne čisto bezvezne odlike političke stranke koja je na taj način htjela dobiti glasove, glas birača, naravno, u češkom kraju se to napravilo.
to kod nas se za sad ne spominje, ali nadamo se da neće, da nam plan gospodarenja medvjeda je slažan argument sam to. Također, mi nismo kod sportskog i društvenog korištenog područja, ali treba biti organizirano. Znate, što se to pušta, kada i gdje. Jer vam dođe 50 motorista, bajkeri, jel? Kad to juri ka šumu, medvjede ne spavaju mjesec dana. Ali dobro, nećemo ni to zabraniti, da se zna, kud se smije ići, kud se ne smije, ne mogu baš posuda ići, ne baš uvijek svaki dan. Onda dolaze drugi razni, off-road, vozila, pa razni paraglideri, pa razni skupljači, svega i svačega, gljiva, malina, jagoda, ljepovitih hiljaka, sve je to moguće, samo treba biti organizirano, dakle sve to treba riješiti. I danas je ovaj posljednji problem, želi se energija sunca izvuče i to je sad novo. Ali idemo sad ovo što smo napravili. Uz puno napora, kad se gradila cesta kroz Kosovski Kotar, smo izborili da se napravi kotjelnica na brdu Denjen, prelaz i to je bio prvi etapak u Evropi, čak i u svijetu. Prije toga u Banff nacionalnom parku u Kanadi su dva napravili, mi manje i lošija. I onda smo se jako, sad ne pitam cijelu priču kako je to išlo, smo se složili se 100 metara ovog usika na svodi sa umjetnim tunelom i već je lijepo vidlo. Dok se gradilo, jer tu radnici još radili, tu su dolazili medvjede. Ovdje imate trag medvjeda veći, a ovdje je trag medvjeda mali. Da je medvjedica dolazila sa svojim mladima gledati kako ona napreduju radovi i pitati kad će ona moći preko doći na drugu stranu. To je već bio još jedan argument uz naše telemetrijske podatke koje su imali prije, da je to važan koridor, da to životinja trebamo omogućiti da prilaze. Evo, taj Denjen je kasnije od kvazi iz aviona slika, dok je još radio, su navozili sa kamionima zemlju gore da postane zeleni most, pa ne zrasta trava, dakle to je funkcija, to vidite, tu je sad taj zeleni most Denjen, ovo je autocesta Zagreb-Rijeka, ovdje je trasa naftovoda od koje je sad nedavno položen i plinovod, to je isto bio da je rana na zemlji, ali dobro. Onda ovdje je nekoliko dalekovoda za električnu energiju, ovdje pratimo staru cestu u Luizijanu, na ovom mjestu, na ovom točnom zavodu znamo da je 7 metara da stradalo kroz niz godina. Znači toga je bilo, smo znali da je ovo jedan važan koridor kod metodi prolaze. Ovdje ide železnica ova Zagreb-Rijeka. Ovdje je ona cesta koja ide na Petehovac i tu ima još par lokalnih cesta. Znači medar da dođe od ovuda do Sima, mora spriječi jednu lokalnu cestu, autocestu, trasu naftovoda, plinovoda, dve trase dalekovoda, staru autocestu, željezničku prugu. To sve medar mora imati u glavu. Ima, za čudo, ima. Ne, ali nije to takav nedvjedno to stanište kad čovjek misli, kad malo iz aviona pogledate, vidite da tu čovjek jako puno sve onda već. Još uvijek funkcionira. Eto, i ovaj prelaz je bio važan. Pa god je autocesta od Bosiljeva do Rijeke, 25% duljine ili na mostu, vijaduktu ili u tunelu. Četvrtina. I ipak smo uspjeli izboriti da se dodatno još napravi ovaj prelaz, te mi pratimo. Ja, a onda smo poslije, kad se gradila cesta prema Splitu i dalje, radili studije pa smo ovako označili mjesta gdje trebaju se napraviti prijelazi i zapravo moramo reći da su poslušani, da smo napravili su. Bilo je neki, možda na jedan, dva mjesta smo morali odustati, ali je bio kompromis, napravili se neki vijadukt koji nije bio predviđen i tako nešto. I tako da danas imamo ukupno eto, 11 ovakvih prijelaza, kad se vođete do Splita prođete ispod 5, ako idete još dalje proći ćete ispod još 5 i jedan je ovaj Denjen na cesti Rijeka Zagreb. Na svakom od njih mi sad pokušavamo pratiti putem infracrvenih senzora, kako životinje to koriste, ovakvim trupovima, ti senzori, i stavljamo ovaj pješčani prag, gdje se vide i tragovi životinje. Naravno, ako padne kiša i tako, ne vidite svaki trag više, ali se iz toga dobije ideja udio vrsta, koliko je već tragova medvjeda, čovjeka, nažalost i svega drugoga, a senzor vam samo broji koliko je prelazaka, ne kaže šta, onda mi te tragove pogledamo, zapišemo i upišemo, da su počeli stavljati kamere, još uz ovo, tak ne dobijete i sliku životinje, to je onda lijepo izgleda, sad meni je dovoljno da vidim trak, pa znam da je medvjed, ali lijepo je pokazati sliku, naravno, ili imate onda hrpu slika, nažalost, onda dođu vam slike, ne znam što tu imam, ja nemam, ali lovce nam lovce, ne, sa puškama, oni lijepo gledaju, traže, znaju da je to koje bi dobro, da su tu životinje češće, nasao sam mjesto gdje su ubili dvije svinje, divlje nasred mosta, gdje se pucalo na lisicu, znači nije to samo gledanje, nego ako je prilika se i puca. Ali sve, eto, životinje prelaze, sad smo uspjeli postaviti table gdje se kaže da je zabranjeno tamo ići, koliko to ljudi poštuju, koliko to policija ili neke inspekcije stjeruju, to je teško pući. Kad sam bio u Nizozemskoj, gdje nemaju ti, tamo divlje svinje samo prelaze. Postoji jedan čovjek, posebno koji je zadužen da je jedan nosičak cesta i mene su vodili da vidim zelene mosti, onda se jedan smio biti, jer me on vodio, a on nosi sa sobom pušku i lisice, ako nekog nađem bi ga odmah stavio lisice i vodi ga u zatvor, ne, kod nas nismo tako daleko došli, ali ipak nije loše sve skupa, ne. Evo, ovo je praćenje
u prvom razdoblju od 99. kad je most ovaj dede napravljen do 2003. Smo pratili tragove, pa smo u tim tragovima vidjeli udjele u vrsta, radili smo ove infracrveni senzori koji su zabilježili preko 11.000 prelazaka, ali to vam ispadne oko 15 prelazaka po danu ili 5.400 godišnje, razviti životinje. I to vam recimo namedit za stupnjen 1.5 prelazak po danu, 24 sata ili 548 u godinu. To je krasno. Nije to 548 razviti medvjeda i onaj naš Marko je sam prešao 32 puta tu, ali dobro. A najviše su prelaze crne, pa jeleni, pa divlje svinje, onda je medvjed, vuk, nazvom si čovjek, prelazi, i to zapišemo kako da se ne sviđa, pa i lisa smo našli. Evo, to su podaci koji pokazuju da je to pravo mjesto, da to životinje idu i da to žele vidjeti. Ja, sad dolazi ova nova nevolja, vjetroparkove. Ovo su predviđene već u županijskim planovima zone za izgradnju vjetroparkova. Sve je to u zoni Natura 2000 i onoj najbolje zoni kvalitete sami se zametira. Već sam ovaj primjer jednoga ovdje u Skužinama koje sjećam zabranjen, jer su bili neki, treba to više, sad ću to par minuta. Evo, neću onda razgovarivati puno o tim vjetroparkovima, ali gdje su problemi, tu gledamo, analiziramo moguće smetnje u kretanju, životinju i kvaliteta staništa, pogotovo kvaliteta za brloge. Posljedni problem je smeće za medvjeda, jer ga privlači i mora biti tako smeće složeno da ne može životinje doći do tog smeća. Nažalost, vrlo često su tu ili kontejner ili kante, gdje medvjed lako dođe, on će to vrlo rado raskapati, tu se navikava na miris čovjeka, ne boji se ljudi, slijedi ljude. Treba biti kako u Americi ima posebne kante zatvorene, tu je uputa kako se to zatvara, mi smo to napravili, samo kod nas je to uvijek bilo otvoreno. Niko ne čita uputu, da bače, ne. I ovakve se kante smo radili da medvjed ne može doći do hrane. Onda se toga desio medvjedi koji su problematični, koji ide na smeće, ili ih ljudi počnu hraniti kao mlade. To je veliki problem, takav medvjed nema šansu, on će cijeli život ići po smeću. Onda mi možemo napraviti da ga uspavamo i negdje odnesemo, ali ne možete voditi jako daleko Hrvatskoj, nije to Aljaska, ne, vratit će se. I ovaj se vratio nakon 5 dana i onda paniku rade mediji, medvjed šeta po odjelnicama ili tako i policija vas zove šta sad, no, da sam ja medvjeda napravio, ali onda dajemo dozvolu za interventni odstrel. Trudimo se i drugi turizam osim lovnoga promovirati, dakle tamo gdje se medvjed ostrijelio na hranu, može se gledati i slikati, to je danas popularno, puno manje iskorišteno. Možete ići staza medvjed, naći medvjeđi trag, medvjeđi izmet, dovesti ljude do medvjeđeg brlova, mnogi će to rado ići stazama medvjeda i provesti možda 10 dana ako sam potrebu. Medvjedi rade i štete, treba štetu prvo prepoznati, treba sve poduzeti da šteta bude manje, električne uvode su vrlo učinkovite i one koje se desi treba platiti. Treba javnost informirati, mi se jako trudimo, treba dobiti pažnju, eto, pozdravljam vas koji ste pažljivi, jel? Ovako, ali imamo mi čovjeka iz Kanade koji je nama pomagao raditi te radionice da se ne prave planovi. Imamo i našu studenticu jednu bivšu koja je magistrirala na tomu, to je tako za analitička dimenzija, to su sociolozi. Promoviramo medvjedu prijateljske proizvode, da neko ko proizvodi nekakve sokove, rukotvorene, može staviti tu naljepnicu da je to medvjedu prijateljski. Ljudima pričamo o tomu, pogotovo u Gorskom kotaru i Lici, što i kako smeđeno. Imamo taj interventni tim, koji sam na početku rekao, koji je osposobljen, ako treba da medvjeda može uhvatiti, da može neke medicinske zahvate napraviti, a ljudima svakako da pokaže da kad imaju probleme, da će neko doći, da će nešto poduzeti. Treba međunarodna suradnja i mi to surađujemo. Imamo redovite sastanke sa Slovenijom bolje, sa Bosnom i Hercegovinom do teže i plan treba revidirati. Sve što napravite u planu nije jedan put za uvijek, nego se treba mijenjati, a akcijski planovi se rade tak i tak godišnje i uvijek je računa. Evo, to je to. Onda imamo i vuka s kojim upravljamo, i risa, to su sad posebne teme, ali ovo već su štete. Sve zvijeve rade štete. Treba što više poduzeti da se spriječi štete, da ih ne bude. Investirati novce u to. Ako ne investirate dovoljno, bit će puno šteta koje treba platiti. Treba platiti. Ako više date u prevenciju, u medicina, ne? A to teško ide, to je odnos država, nikad kad tražimo 100.000 eura za prevenciju, neće dati, ali potom mora platiti 500.000 za štete. Po teškoćom plati, ali onda se može i ostaviti nešto životinja, neko bi poubijali sve, to je letalna kontrola. Naravno, ako se poubijate, neće biti štete, ali obično negdje u sredini, sad ta sredina malo varira kako izabiramo. Znači, radimo istraživanja i vuka,
Dakle, 28 vukova smo do sad pratili i ono što oni reče, nema pomoći rješenja, ono što vrijedi danas neće vrijediti uvijek, te Bog na vrijeme reagira, tek se štete dešavaju, ne smije se to pasivno nadati se da bi se samo riješilo, jer na gore ako ljudi stradaju, ne dešava se sve, što mene medvjed ugrizao, ali to normalnim ljudima baš medvjedi ne rade, tako je moja greška bila, tako da nije važno. I onda ja ovo s tim završavam. To je kao puzzle, svaka mora biti komadična stvar, mjesto imate i 1000 ili 5000, koliko hoćete. To znači je treba malo i kockati se, treba malo i magije da bi sve to štimalo i u sve to niste baš sigurni šta treba napraviti, to neko odlučiti, kojim putem krenuti, šta učiniti, ubiti, ne ubiti, platiti, ne platiti, dozvoliti, ne dozvoliti. Kažemo, lav nikad ne spava, pa kulate, može to krenuti nizbrdo, onaj domino efekt i te eksplodirati, tako želimo spriječiti. Mislim da smedio nam dobro ide, s vukom je malo teže, ali se može. Onda možemo i dalje imati i medvjeda, i vuka, i naše vozilo, i rispiku mogu vode, sve te tri vrste zajedno. Evo, hvala. Ja zahvaljujem na izuzetno zanimljivom predavanju koje bi se moglo satima slušati. Mi smo, nažalost, ograničeni s vremenom da radim vremenom. Vidimo se, evo još hvala možda za koje pitanje na kraju. Slušam. Ima sam ih više, ali u prostoru crkvu možda jedna da prosimirati. Kratko, jedno ste mi a kude evo je utočište gdje stavljamo ove medvjediće koji su ostali bez mame i koji su na neki način bili pogrešno tretirani i više ne mogu živjeti samostalno u prirodi. Da i nema ubiti ga, pa teško je kad već imaš, a ne možeš ga vratiti u prirodi, a ga vratio biti će po naseljima slijediti ljude, onda i tamo stavljamo i to nije za rehabilitaciju što ljudi bi htjeli, uvijek pitaju ću da vidite medvjede puta, ne, nego je cijelo životno držanje i u mojem kutu gledanja bi trebalo to biti ti medvjedi ambasadori, učiti ljude, vidjeti šta smo fulali, nemojte da tako bude vidjeti, ali kad su već tu gledati, lijepi su, trudimo ih se držati na što prirodniji način, bolje nego u zoološkom vrtu, prirodnom materijalu, kad njima nije tamo loša, ti medvjedi tamo nisu nesretni, da pače, ne, to su se natalo prilagodili, ali ja se pak ljudim da što manje friški govorim. Jučer sam dobio sliku u Rumunjskoj, isto je tako nešto, ove godine 15 medvjedića, tamo čovjek i hrani, 15 medvjedića beže za nam. Mi već dvije godine nismo nijednoga novoga uzeli tu drevo. A mogli bi svake godine se jedno, dva, se trudimo, ako baš ne treba, građani nek pokuša živjeti u prirodi, pa ako će preživjeti, preživjeti, ako ne, ne, nego ga odmah trpati u putnjevo. Ako ga još neko držao doma, pa ne sjeći u kavezu nekom, onda ne mora. E to je tako putnjevo funkcionira. Još jedno, samo kratko, šamanica Zrinska Gora, Banovina, nemate na kartu da je povremena, a u principu kad se gleda geografski i preko iz Bosne, najveće to lako preko Une može doći. I imao sam već par dojava o medvjedu, ne baš česti dokaz, ali kada dajte mi jedan izmer, pa ćemo genetiku utvrditi sad da je medvjed iz Bosne ili iz Like ili kud je došao, ali vjerujem da ta medvjede dolaze, ali da sad nije bilo dokazano da bi stalno boravio neki, da bi dženka imala mlade, to još nismo, ali sasvim je vjerojatno da sjeti. Vuk se je naselio, Vuk je postao stalno, što je isto problem za sebe, ne. Pa nekako učimo i hajde, trpite ga, ne. Ako je bude baš previše, ćemo dozvoliti i neki odmah. Ta specijata Banovina ili cijelo područje Zrinske Gore. Ja, to puno područje, u Istri je isto tako velika tema, dokud medvjed, pa onda je Žumberak posebna tema je Biokovo, ta rubna područja su Krk, da ne govorimo, to je Telomir ili Krku, Mirokovu, bez da pitanje. I spada svake dve godine, prilike jednog medvjeda u Srebrenu Krku. Ja, to su sve te stvari. Kako da bi medvjedi i ljudi živjeli zajedno u Hrvatskoj i balansira se, ne? I mislim da se dobro balansira. A vi mislite drugi nešto o tom, kada... Dobro, ja. Jedno kratko za kraj, nema. Hvala.